Čija je Dalmacija? Srbi kažu da je srpska, Hrvati da je hrvatska. Hrvate zanimaju razlozi, a Srbe stavovi, pa krenimo s razlozima za video i razlozima za hrvatske stavove o Dalmaciji. Srpski vjerski vođe kao što su bili vladika Nikodim Milaš u 19. stoljeću, patrijarh Pavle u 20. stoljeću, patrijarh Irinej u 21. stoljeću, te srpska intelektualna elita 21. stoljeća kao što su politikolog religije i profesor na Beogradskom fakultetu političkih znanosti Miroljub Jevtić, istraživač u Vatikanu poslan iz Srpske akademije nauka Marko Jačov, predstavljaju Dalmaciju ili njezine dijelove kao dio nekadašnjeg srpskog teritorija. Srpski povjesničar, političar i diplomat Milan Protić, koji je doktorirao povijest u Kaliforniji, direktor studija na Akademiji za diplomatiju i bezbednost u Beogradu, kaže da su Hrvati, citat, dobili Dalmaciju koja njima ne pripada i nikada im nije ni pripadala, to se sve pohrvatilo, kraj citata. Tu Protić tvrdi da Dalmacija niti je pripadala niti pripada Hrvatima, samo nije rekao kome onda pripada. Za vodeće Srbe na društvenim mrežama i u komentarima na društvenim mrežama, kao i u srbijanskim srednjostrujaškim medijima, Hrvati ne postoje, ne postoji hrvatska nacija ni hrvatski jezik. Primjer je vođa najvećeg srpskog YouTube kanala Balkan Info Teša Tešanović, koji čak tvrdi da i liberalni Srbi u Srbiji smatraju da hrvatska nacija ne postoji. Kaže da je susreo svega nekoliko Srba koji misle da su Hrvati Hrvati, a ostatak misli da su Hrvati zapravo Srbi. Temelj te svetosavske ideologije je Pećka patrijaršija koju su osnovali Osmanlije na okupiranom kršćanskom teritoriju. To što su Osmanlije okupirali od katolika Srbi smatraju srpskim, srpskima smatraju i šire prostore, pa tako u tobožnje srpske zemlje uključuju i Dubrovnik, kojeg su kao kakvi barbari rušili tijekom Domovinskog rata. Ipak, sami Srbi se ne identificiraju s Turcima iako se smatraju nasljednicima onoga što su Turci okupirali. Iako ne baš sasvim, jer su u srpskoj kulturi prisutne filoturske pjesme, kao što je njihov hit Žena od sultana, koji je po popularnosti kao što je u Hrvatskoj Marko Perković Thompson. Srbi ne svojataju muslimansku kulturu koju su ostavili Turci, ali svojataju katoličku u Dalmaciji i šire, to Srbi čine unatoč tome što su antikatolički nastrojeni. Svetosavski sveštenici propovjedaju to u Svetosavlju, i teško bi bilo zamisliti da Srbi smatraju da im sveštenici bezočno lažu, jer svaki lažov u svoje laži povjeruje, unatoč tome što su Sima Lukin Lazić, Dobrica Ćosić, patrijarh Pavle i drugi odavali pozitivno mišljenje o laganju za srpstvo. Dakle, po jezičnom kriteriju Srbi ne priznaju postojanje hrvatskog jezika, tako da za srpske lingviste na primjer Miloša Kovačevića koji je doktor lingvističkih nauka i redovni profesor za savremeni srpski jezik, sintaksu, stilistiku i opštu lingvistiku, za srpske povjesničare književnosti na primjer Milu Lompara koji je sveučilišni profesor Filološkog fakulteta u Beogradu i druge, hrvatski jezik uopće ne postoji nego postoji samo srpski, a ostalo mogu eventualno biti varijante srpskog jezika. Voditelj Dejan Petar Zlatanović na kanalu medijske produkcije Centra, vrlo gledanog YouTube kanala Srbin Info, kanal Centar, također je na velikosrpskoj poziciji da hrvatski jezik ne postoji. Po tome kriteriju u Dalmaciji se govori srpskim jezikom, osim dijela stanovništva koji govori čakavski. Katolici im ne predstavljaju problem, jer ih proglašavaju Srbima katolicima ili pravoslavcima koji su pokatoličeni, kao što i bosanske muslimane smatraju Srbima koji su poturčeni. Pritom ih ne smeta što je Srpska pravoslavna crkva smatrala da se ne može biti Srbin ako nisi svetosavac, iako su i tu nesuvisli, pa je tako katolički Dubrovnik mitropolitan Filohije Radović smatrao srpskim, te poticao uništavanje Dubrovnika da bi ga se oslobodilo, guslajući agresivnim Crnogorcima. Neki Dubrovčani su se počeli tek u 19. stoljeću prilikom nastanka srpske države, izjašnjavati kao Srbi katolici, ali su naišli na otpor jer ih svetosavci nisu htjeli prihvatiti kao Srbe katolike na višestoljetnim tradicijama svetosavlja. Udarili su krmom u rivu, a nemamo na temelju čega pretpostaviti da su u prošlosti bili tolerantniji prema uključivanju katolika u srpstvo, uvažavajući da se srpstvo poistovjećivalo sa pravoslavljem te da su Dubrovčani bili katolici. Tako da bi Dubrovčanin i srpstvo bile proturječne odrednice, katolik pravoslavac kao što je proturječna odrednica drveno željezo. Iako su postojale gospodarske veze Dubrovnika i srpskih državnih tvorevina, najpoznatiji su zanatlije Janjevci koji su došli iz Dubrovnika u Janjevo i zadržali svoju katoličku vjeru i hrvatski identitet. O Janjevcima ima poseban video na kanalu. Dubrovačko geslo glasi, sa svima lijepo a s nikime iskreno.
U Dubrovačkoj književnosti su elementi strane povijesti, na primjer u Osmanu Ivana Gundulića imamo poljsku i srpsku povijest, a Gundulić je moralne vrline stavio u usta turskim pobunjenicima, na primjer kada su janjičari htjeli podići pobunu protiv cara kada ih je jedan Turčin odgovarao. Šteta što takvog Turčina nije bilo među hrvatskim Srbima 90-ih godina prilikom raspada Jugoslavije. Svrha ovoga videa je iznijeti činjenice o sadržaju i pripadnosti Dalmacije, u kulturnom, nacionalnom i vjerskom smislu. To se odnosi na teritorij Dalmacije u modernom kontekstu, jer je teritorij koji je kroz povijest obuhvaćala Dalmacija bio bitno različit. Svrha je odgovoriti na pitanje jesu li žitelji Dalmacije svojom pretežno smatrali hrvatsku kulturu, na primjer hrvatske srednjovjekovne vladare i hrvatske pisce, ili srpske vladare i srpske pisce. Jesu li se vezali sa hrvatskim imenom ili sa srpskim imenom? Srpskim tradicijama ili hrvatskim tradicijama? I u pogledu osjećaja pripadnosti žitelja Dalmacije, i u pogledu povijesnih činjenica o hrvatstvu Dalmacije, racionalno promatrajući, stvar je jasna što će se vidjeti iz mnoštva argumenata. Pritom ćemo zanemariti mletačku odnosno talijansku politiku koja je zbog svojih interesa željela rashrvatiti Dalmaciju, a zato danas koristi Srbe kao što ih koriste i drugi koji imaju interes stvarati nered u Hrvatskoj. Ivo Pilar je upozoravao da su Talijani i Srbi zapravo u savezu, što se tijekom Drugog svjetskog rata oživotvorilo gdje su srpski predstavnici u Hrvatskoj tražili okupaciju preostalog dijela Dalmacije pa i dijelova Bosne i Hercegovine od strane Talijana. Zanemariti ćemo i Ruse, koji su izvršili pritisak da se zavod Svetog Jeronima ne nazove hrvatskim, pa ga je na taj pritisak Katolička crkva nazvala ilirskim. Iako ruski putopisci svjedoče o hrvatstvu Dalmacije. Problem za Hrvate je što su Srbi u modernom vremenu još uvijek robovi bečke ideologije 19. stoljeća ili ti iz vremena Austro-Ugarske. Srpska bulažnjenja su prilika da Hrvati utvrde i rašire činjenice i svoje povijesti. Hrvati Srbima trebaju pomoći da se oslobode svoje iracionalnosti. U svojoj iracionalnosti Srbi žele svim mogućim sredstvima, lažima, oružanom silom i zločinima dokazati da je Dalmacija zapravo srpska, pa je razbijanje njihovih mitova zapravo mirotvorstvo odnosno prevencija budućih ratova. Sjetimo se da se Ratko Mladić u Srebrenici osvećivao Turcima. Austro-Ugarska politika je tijekom Austro-Ugarske željela spriječiti ujedinjenje Dalmacije, Slavonije, tadašnje Hrvatske i Bosne i Hercegovine, da bi se lakše izborila za svoje interese na tome teritoriju, po načelu podijeli pa vladaj, što je zaključio Eduard Peričić u dokumentarnom filmu Benkovački ratni dnevnik iz 2006. Za tu politiku je Beč iskorištavao austro-ugarsko pravoslavno stanovništvo. Logika okupatora je svuda jednaka, okupator traži manjinu kojom će porobiti većinu, manjina u slavenskom dijelu Austro-Ugarske su bili pravoslavci. Austro-Ugarska se pobrinula da se i u Dalmaciji šire ideje iz knjige Načrtanije, Ilije Garašanina, izdane 1844. u kojoj se pravoslavci poistovjećuju sa Srbima. Poslužila se i svetosavskim vladikama kao što je Nikodim Milaš. U knjizi pravoslavnog vladike Nikodima Milaša naslova Pravoslavna Dalmacija, izdanoj 1901. iznijeta je izmišljotina da je Dalmacija prvotno bila pravoslavna čak i prije kralja ili kneza Tomislava, te da su sve crkve prvotno bile pravoslavne, pa su kasnije pretvorene u katoličke. Osim Nikodima nitko drugi ovo nije tvrdio, pa je tu očito riječ o izmišljotini. U Bogovićevoj knjizi iz 2017. Bogović je zapisao da se Milaševoj izvornoj građi nema što prigovoriti, osim što se poziva na rukopis Simeona Končarevića koji nitko osim njega nije vidio, a Bogović tvrdi da taj rukopis izgleda nikada nije postojao. Bogović tvrdi da su problematične Milaševe interpretacije, te da se njegovom knjigom pozabavio Stanko Bačić u svojemu osvrtu iz 1998. iako Bogović piše da se ono što se bez dokaza tvrdi može i bez dokaza osporavati. Na primjer, on na tome izmišljenom rukopisu temelji smještanje Krčkog manastira u srednji vijek, a u povijesti su njegovi tragovi tek u 16. stoljeću. I germanski intelektualci izvan Austro-Ugarske su svjesno ili nesvjesno Srbima pomagali da čine nered, kao što je Jakob Grim koji je u Srbe po jezičnom kriteriju htio uvrstiti katolike. Beč je Srbe oslobodio u veleizdajničkom procesu koji je bio vođen u Austro-Ugarskoj u 20. stoljeću. Dakle, Beč je privilegirao pravoslavce na uštrb Hrvata katolika,
a s druge strane Turci su ubijali pravoslavne svećenike koji su htjeli uniju s katoličkom crkvom, pa su tako Turci ubili patrijarha Jovana koji se povezao sa papom 1614. Nakon čega se Pajsije Janjevac povukao iz namjere za sjedinjenjem da ga ne bi zadesila Jovanova sudbina. Turci ubiše i Gavrila Rajića koji je prema odluci srpskog sinoda iz 1648. pošao iskazati poslušnost Svetom Ocu. Međutim, jedan monah je izdao stvar Turcima, pa kada se vratio Turci su ga objesili. Prema tome mržnja svetosavaca prema katoličkoj crkvi je moguća posljedica višestoljetne antikatoličke turske politike koje su Srbi bili izloženi, pa bi se moglo reći da im je antikatolički stav u krvi višestoljetno tursko nasljeđe. Katolici su bili tolerantni prema pravoslavcima, o čemu svjedoči činjenica da su im ustupali katoličke crkve da bi pravoslavni u njima mogli služiti pravoslavne obrede. Pravoslavni su čak ulazili u uniju s katoličkom crkvom, na primjer pravoslavni u Marči na Žumberku. Pravoslavnima je dozvoljeno da u uniji zadrže tradiciju svojega obreda, pa smo tako dobili grkokatolike koji postoje i danas. Ujedinjavanjem pravoslavnih u tome prostoru s katoličkom crkvom povećalo bi harmoniju te bi se ti prostori tada lakše i povezali, što bi sasvim spontano jačalo hrvatsku poziciju unutar Austro-Ugarske. U moderno vrijeme među srpskom inteligencijom i u srpskoj pravoslavnoj crkvi šire se Milaševe izmišljotine iz 19. stoljeća, a i mnoštvo drugih izmišljotina. A stara metoda stvaranja izmišljotina i dalje je u pogonu. Primjer je Marko Jačov poslan iz Srpske akademije nauka koji je u Vatikanu uhvaćen u falsificiranju izvornih dokumenata vezanih za Dalmaciju tako da ih je krivo citirao, odnosno ubacivao riječ Srbin, srpsko i slično gdje tih riječi nema, a Jačov je i u prijevodu sve Vlahe prevodio kao da je to Bože riječ o Srbima. Ovome ima poseban video na mojemu kanalu. Osim toga među srpskim sveučilišnim profesorima, kao što je Miroljub Jeftić, šire se sumanute ideje, primjerice o srpstvu Dubrovnika. O tome ima video na kanalu gdje je razobličen argument koji koristi taj srpski profesor u tu svrhu, to je popis stanovništva iz 19. stoljeća iz kojeg je nastao srpski dokument u istom stoljeću. Promatra li se taj dokument bez popratnih dokumenata iz 19. stoljeća koji ga osporavaju, vidljivo je da se ne može izvući zaključak iz toga dokumenta koji promiče profesor. Taj problem je razmotren i iz šire perspektive. Osim toga videa, na kanalu je i dugometražni film koji razobličuje srpske izmišljotine o Dubrovniku. Izlišno je govoriti da su tijekom svetosavsko-komunističke agresije u 90-ima, tobožnjim srpstvom Dalmacije bili nadahnuti agresori koji su etnički čistili nesrpsko stanovništvo i granatirali hrvatske gradove. U modernom vremenu svetosavski vladike i dalje šire pod okriljem vjerskog autoriteta, izmišljotine oko Dalmacije i općenito oko prostora bivše Jugoslavije, za primjer sam stavio video gdje monah Arsenije Jovanović u Londonu 2014. drži jedno ovakvo ispiranje mozga svojoj publici. Hrvati i Srbi su u njegovoj propovjedi jedan narod koji govori jednim jezikom, osim Čakavaca i Kajkavaca koji su zapravo po ovome svetosavcu jedini Hrvati. Episkopat Srpske pravoslavne crkve na čelu s patrijarhom Pavlom dolazi 30. srpnja 1995. u Knin, na sastanak koji je vodio Martić, najprije patrijarh održi govor, nakon Pavla drži govor Atanasije Jeftić koji kaže, Srbi, ne smijete se micati sa ovih prostora srpskih, dopustili ste da ustaše zasjednu na srpsku planinu Dinaru s jedne i druge strane. Uz govor je bilo odobravanje srpskog naroda. Kada je nasljednik patrijarha Pavla, Irinej, dolazio u Dalmaciju, on je po svojoj interpretaciji došao u srpske zemlje koje treba pripojiti, kaže da su pokušali ratnu opciju koja nije uspjela pa će pokušati drugim metodama, s drugim memorandumom Srpske akademije nauka. Među Hrvatima se srpska iracionalnost mora rasvijetliti do te mjere, da iracionalni mitovi budu još veći predmet sprdnje među Hrvatima nego što su to danas. Važan dio srpskog mitološkog sustava je pravoslavlje. Pravoslavlje se ne može izjednačiti sa srpskom nacionalnom sviješću, pa ne možemo zaključiti da su pravoslavni Vlasi niti općenito pravoslavci u Dalmaciji zapravo bili Srbi. Primjer su Vlasi koje su čak i u srednjovjekovnoj Srbiji sami Srbi razlikovali od Srba. Tako u Dušanovom zakoniku nisu bili razlikovani kao klasa u društvu nego kao poseban narod, naime, Vlasima je bilo zabranjeno ženiti se sa Srbima. 1700. na službenom jeziku Hrvata, na latinskom jeziku, ban Adam Bačan nalaže banovcu Stjepanu Jelačiću da upokori Vlahe, pobunjenih po zapovjednicih Petrinskih. Dakle tu vidimo da se u 18. stoljeću koristio pojam Vlah u službenoj uporabi. I u moderno doba,
Na popisu stanovništva u Srbiji 2011. je bilo oko 35.000 Vlaha. Za područje Dalmacije, osim nekih zanemarivih iznimaka u 19. stoljeću s nastankom srpske države, katolici se nisu izjašnjavali kao Srbi. Srpska država je tada imala instrumente za propagandu, ali mogla je biti i privlačna jer su Srbiju Austro-Ugarski Slaveni mogli vidjeti kao samostalnu slobodnu slavensku državu. Osnove logike su da ako se katolici u pravilu nisu izjašnjavali kao Srbi, to ne znači da se pravoslavci nisu izjašnjavali kao Hrvati. Na popisu stanovništva u 19. stoljeću, na prostoru Slavonije i tadašnje Hrvatske, koja se statistički vodila odvojeno od Dalmacije, 86% katolika se izjasnilo da govori hrvatskim jezikom, a 0,15% katolika da govori srpskim jezikom. Na istom popisu istog područja 34% pravoslavaca se izjasnilo da govori hrvatskim jezikom, a 44% pravoslavaca da govori srpskim jezikom. Iako to nije područje Dalmacije, vidljivo je da je među katolicima bila zanemariva srpska nacionalna svijest, a da je hrvatska nacionalna svijest bila konkurentna srpskoj među pravoslavnim stanovništvom u Slavoniji i tadašnjoj Hrvatskoj. Za područje Dalmacije po svemu sudeći nije se dozvolilo izjašnjavanje posebno o srpskom i posebno o hrvatskom jeziku, nego je to popisivačima sve bio hrvatsko-srpski kako je i vođen u statističkim izvještajima o Dalmaciji. U 19. stoljeću potučenog pravoslavca iz Hrvatske Omera Pašula Atasa, Ivan Franjo Jukić je smatrao Hrvatom, a u Turskoj seriji Sulejman Veličanstveni musliman Rustem Paša Opuković izjasnio se kao Hrvat, među Hrvatima je bilo i protestanata od kojih su neki hrvatski velikani. Stanovit broj muslimanskih tekstova iz Bosne i okolnih zemalja imenovan je hrvatskim imenom od samih autora. Mehmed Hanđić osvrnuo se u Obzoru od 11. srpnja 1938. na orijentalne rukopise Jugoslavenske akademije u Zagrebu. Govoreći o spisu banjalučkog mudariza Muslihudin bin Alija, pisan u 1609. citira iz njegova predgovora ove riječi: sva dosadanja dijela i knjige došle su od Arapa i Perzijanaca iz raznih pokrajina i Herata, a ovaj je sastavak nikao u pokrajini Hrvata. Prema tome, etnonim Hrvat je bio nadreligiozni pojam, a etnonim Srbin je bio poistovjećen sa pravoslavljem. Pravoslavni Crnogorci su se u Crnoj Gori izjašnjavali kao Srbi, a u Istanbulu kao Hrvati. To bi se moglo objasniti da su se u Crnoj Gori izjašnjavali kao pravoslavci ili istoznačno Srbi, a da su se u Istanbulu izjašnjavali Hrvatima kao uglednim nereligioznim etnonimom. Koji su najstariji historiografi koji su pisali o povijesti Hrvata u kontekstu Dalmacije? Prema pregledu hrvatske historiografije od najranijeg razdoblja Stjepana Antoljaka iz 2004. prvi koji je uopće napisao historiju Hrvata je Konstantin Porfirogenet u 10. stoljeću, u svojemu dijelu o upravljanju carstvom, pod naslovom o Hrvatima i zemlji u kojoj sada obitavaju. Porfirogenet je obuhvatio razdoblje od početka stoljeća 7. do 959. Za tu knjigu Radoslav Katičić je u svojoj knjizi izdanoj 1998. napisao da je Porfirogenet uglavnom pouzdan. Ipak, kod Porfirogeneta ima nelogičnosti, a nakon Katičića i drugi su se bavili tim dijelom s novim uvidima. Na YouTube-u se može poslušati srpski povjesničar Tibor Živković, koji izgleda predstavlja službenu povijest u Srbiji. Od hrvatskih povjesničara kritičan prema Porfirogenetovu dijelu je Daniel Gino, koji je dijelo ocrtao kao pseudopovijesne narativne konstrukcije. Među najgledanijim influencerima na YouTube-u Porfirogeneta su spominjali Ante Prkačin s hrvatske strane te Vojislav Šešelj i Aleksandar Šargić sa srpske strane. Ne ulazimo u njihovu znanstvenost niti točnost njihovih izjava, niti ih želimo staviti u istu razinu sa Živkovićem, Džinom, Ančićom i Budakom, nego dočaravamo što je ono što se govori na YouTube-u o Porfirogenetu da bi pokazali njegovu važnost. Nažalost, ni Neven Budak, ni Mladen Ančić, ni Daniel Džino koji su se njime bavili u svojim radovima nisu na YouTube-u o njemu imali zapažene doprinose. Ante Prkačin u 21. stoljeću zastupa tezu o nelogičnosti Porfirogeneta kada Srbe prvotno smješta u malo područje sjeverno od Soluna zvano Srbište, a kasnije Porfirogenet piše da su iz toga maloga prostora Srbi tobože naselili pola Balkana. Gledaju li se društvene mreže, Srbi bi željeli da to Porfirogenetovo dijelo ne postoji te se okreću u autoktonističkoj teoriji koja još nije službena u Srbiji, pa je nedavno i Vojislav Šešelj bio napadan u Čirilici 2021. zbog zastupanja neautoktonističke priče i zbog pozivanja na jezuitske izvore,
Napao ga je i Aleksandar Šargić 2021. godine. Šargić na YouTube-u tvrdi da to djelo Porfirogenet nije ni pisao te da su ga jezuiti izmislili i pripisali. Porfirogenetu, Hrvati su za Šargića grana na srpskom stablu, za Šargića je Porfirogenetovo djelo osnivački akt hrvatske nacije. Presloženo bi bilo izložiti suvremene analize o Porfirogenetovom dijelu, stoga bi se to moglo u posebnom videu. Vratimo se na Antoljaka. Za razdoblje od 8. do 12. stoljeća podatke možemo pronaći u dalmatinskim crkvenim knjigama liturgijskog karaktera. Historiografski izvor za 10. i 11. stoljeće, Gesta Regnum Croatorum, izgubljen je, a izričito se navodio u poveljama hrvatskih vladara u 11. stoljeću. Tu imamo i Korčulanski kodeks iz 11. stoljeća. Toma Arhiđakon je pisao povijest od rimskih vremena do 1266. A Toma je najvažniji i najistaknutiji srednjovjekovni dalmatinski pisac za staru hrvatsku povijest. Imamo ljetopis Popa Dukljanina iz druge polovice 12. stoljeća koji prikazuje najstariju povijest južnih Slavena do sredine 12. stoljeća. O tome ljetopisu može se poslušati Tibor Živković na YouTube-u, koji tvrdi da je ljetopis nastao nakon 12. stoljeća. Poznata je i hrvatska redakcija u vezi ljetopisa Popa Dukljanina koju Ferdo Šišić datira na 14. stoljeće, a Dominik Mandić je vjerovao da je nastala prije ljetopisa Popa Dukljanina. Hrvatsku redakciju je otkrio i na latinski preveo Marko Marulić 1500. godine, te je u njezinom naslovu stavio i Hrvatsku i Dalmaciju, Croatiae Dalmaticae Regnum Gesta, za njega je to dakle dalmatinsko-hrvatski dokument. Postoji takozvana anonimna kronika iz 16. stoljeća, koja sadrži opis pogiblje kralja Zvonimira na Petrovom polju i pozivanje Ladislava za vladara Hrvatske. Izvora ima još i na ekranu se vide prema tome što je Antoljak pobrojao za srednjovjekovne hrvatske pisce. Izvori domaćih srednjovjekovnih pisaca do 15. stoljeća su većinom na obalama Jadrana. Krenimo manje više kronološki s važnim informacijama o pripadnosti Dalmacije. Poseban sam video napravio o etnonimu Hrvatu u srednjoj Europi i drugdje prije stoljeća 7. i taj video se može pogledati na mojemu kanalu. Dva su tu zanimljiva argumenta. Zastava današnje srednjoeuropske Ukrajine jednaka je po bojama povijesnoj zastavi Dalmacije. Drugi je argument da današnja Moravska ima grb koji nalikuje službenom povijesnom hrvatskom grbu. Međutim, po tome pitanju prije stoljeća 7. ovdje nećemo ulaziti dublje u ovome videu. Vicelja Marina i Petrinec Maja s Filozofskog fakulteta u Rijeci su 2014. na engleskom jeziku opisale utemeljenje hrvatskih kneževina i kraljevina u 9. i 10. stoljeću. Ova karta prikazuje teritorij Hrvatske kneževine u 9. stoljeću, žuta površina je prostor pod bizantskom upravom, a vidljiv je i dio prostora pod franačkom upravom. Ovdje je na slici ulomak datiran na 888. godinu na kojemu se spominje knez Branimir. Tu vidimo bornin sarkofag iz 9. stoljeća s teritorija Hrvatske kraljevine, onda sarkofag kraljice Jelene iz 976. na kojemu se nalazi tekst na latinskom koji su autorice prevele na engleski. Najstariji spomeni hrvatske rodovske vlasti u latinskim vrelima potječu iz 817. citat, poslanoga zbog Dalmatinaca, i jer se stvar ticala vrlo mnogih Romana i Slavena. Tu je impliciran naziv Sklavi, Dalmatini, za nositelje hrvatske rodovske vlasti, što još razgovjetnije pokazuje parafraza u Vita Haludovic, citat, o granicama Dalmatinaca, Romana i Slavena. Pa zatim 819. borna knez Dalmacije, pa 821. borna knez Dalmacije ili Burnije. Gočalko Dorbejsa govori o homines Dalmatini, kad misli na ljude kneza Trpimira, koji se 852. predstavlja kao Dux Croatorum. Trpimirova darovnica napisana je na latinskom jeziku i datirana na 4. ožujak 852. Najstariji prijepis je iz 1568. Prema enciklopediji.hr, leksikografskog zavoda Miroslava Krleže, veći dio teksta darovnice autentičan je, ali je dio umetnut poslije. Iz darovnice je vidljivo da je kršćanstvo tek počelo prodirati u Hrvatsku jer nema kršćanskih imena, da je Trpimir bio okružen županima nepoznatih ingerencija, te da je nastojao organizirati dvor po uzoru na Franačke, jer spominje kapelane kao voditelje kancelarije. Gočak Trpimira naziva kraljem Slavena, što sugerira tadašnju ojačanu Trpimirovu poziciju u odnosu na Bizant i Franačku. Natpis vezan za kneza Branimira nosi naziv Dux Croatorum. Dux Croatorum iz 10. stoljeća ima natpis s kapitula kod Knina,
Oko 950. kod Konstantina Porfirogeneta spominju se Hrvati, citirajmo Porfirogeneta, Hrvati, koji sada žive u predjelu Dalmacije jesu potomci nekštenih Hrvata, također zvanih Bijeli, koji žive iza Turaka, Mađara i u susjedstvu Franačke, a za slavenske susjede imaju nekrštene Srbe, kraj citata. Više o najstarijim spomenima etnonima Hrvat ima u knjizi Radoslava Katičića Literarum studija iz 1998. Vidimo to ovdje na videu. Tu je on obradio i antičku kulturu u Dalmaciji, prije stoljeća 7. kao i bizantski utjecaj u dijelovima Dalmacije nakon stoljeća 7. Zaključci Splitskog sabora održanog 925. Točka 11. Biskup Hrvatski, kao što i ostali biskupi Dalmacije, neka bude podložan prvostolniku. Točka 12. Ako bi kralj Hrvatski i gospoda Hrvatska željela da sve biskupije u opsegu Splitske nadbiskupije podrede svomu biskupu, to neće. U pismu pape Leona, Lava IV. Iz 928. ili 929. piše da se biskupije Splitske mitropolije, Zadarske, Rapske, Osorske i Dubrovačke nalaze in Croatorum Terra, ili na hrvatskoj zemlji. Gučetići, Goze, su stara i velika obitelj dubrovačkih plemića od 10. do 21. stoljeća, a po nepotvrđenoj predaji od 8. stoljeća, koja je u gospodarstvu i kulturi Dubrovačke republike dala cijeli niz čelnika, diplomata, biskupa, književnika, umjetnika, vrtlara, pomoraca i drugih dubrovačkih uglednika. Kao obrazovani intelektualci su posjedovali jednu od najvećih obiteljskih knjižnica u Dubrovniku, koja se kroz naraštaje obogaćivala i oporučno prenosila na potomke Gučetića, a to je ujedno bila i najveća zbirka dubrovačkih dijela na srednjovjekoj Ijekavskoj čakavici starog Dubrovnika. Uz to je bitno reći da je Nenad Vekarić u knjigama precizno odredio dubrovačke rodove. 10. rujna 1069. u povelji izdanoj u kraljevskom gradu Ninu, hrvatski kralj Petar Krešimir IV. Pisao je o Mare Nostrum, našem moru. Dakle, more je smatrao hrvatskim. A gdje je Hrvatsko more, tu je i Hrvatska Dalmacija. Na Bašćanskoj ploči datiranoj oko 1100. godine spominje se Zvonimir kralj Hrvatski. U rukopisnom, vrlo starom evanđelistaru Svetog Simeona pripisana su dakle dva historička dokumenta, jedan na prednjoj strani, a drugi na stražnjoj strani. Na prednjoj strani kodeksa čita se ovaj hvalospjev, Laudes, između 1105. i 1114. gdje Zadrani pjevaju Laudes na latinskom, ne samo Kolomanu kralju Mađarske, Dalmacije i Hrvatske, nego također i njegovu sinu Stjepanu. U ljetopisu popa Dukljanina datiranom na 12. stoljeće piše, na saboru na Duvanjskom polju, kralj Svatopuk razdijelio je primorje na dvije provincije, Bijelu Hrvatsku ili Donju Dalmaciju i Crvenu Hrvatsku ili Gornju Dalmaciju. Vinodolski zakonik je hrvatski pisani popis običajnog prava koji je napisan 6. siječnja 1288. U tome zakoniku spominje se hrvatski naziv i vlaški naziv. Citirajmo, Žakan Uboki za biskupom Stojivetoj i istoj crikvi zove se hrvatski malik a vlaški macarol, kraj citata. Antun Mažuranić 1843. godine u kolu o Vinodolskom zakoniku ovako među ostalim piše, Vinodol zvao se je u staro doba oni dio hrvatske zemlje, što je do mora između Senja i Reke. Vasovi kraj bio je vlastitost knezovah krčkih, vinodolskih i modruških, koji su od prilike za 150 godina kašnje počeli se Frankopani pisati. 1154. arapski geograf, kartograf i putopisac Muhammed Ail Idrisi, opisujući Hrvatsku, Bilad Garvasija kako on zove Hrvatsku, piše u svome dijelu Kitab Ail Rudjar za Dubrovnik, Ragusa, Ragusah, udaljen je od 130 milja. Stanovnici su Dalmatinci koji imaju brojne brodove za dugu plovidbu. Ovo je posljednji grad u Hrvatskoj, Garvasijah. Opisao je otoke Cres, Rab i Pag, a na kraju napisao, svi ovi otoci o kojima smo govorili jako su napučeni i čine sastavni dio Hrvatske. 1154. također izrađuje i kartu pod nazivom Tabula Rogeriana. Na toj karti se vidi Hrvatska na Jadranskoj obali s dalmatinskim gradovima, Bilad Gruasija ili Zemlja Hrvatska. Na temelju dvaju imena koja su se istoznačno rabila, Kroacija i Sklavonija, Papa Inocencije IV, darujući senskom biskupu 1248. povlasticu za služenje mise na crkvenoslavenskom jeziku, zapisao je da u Slavoniji ima posebno pismo o kojemu klerici ove zemlje tvrde da ga imaju od svetog Jeronima i njega se drže kad vrše božanske službe. Ovo možemo smatrati službenim priznanjem hrvatskog jezika u bogosluženju, što nisu imali ni mnogobrojni narodi u Europi.
Neovisno o tome jel pripadnost Svetog Jeronima hrvatskom narodu legenda ili ne, poznato je da su ga i drugi smatrali Hrvatom, Hrvatom koji je izmislio glagoljicu kojom je zapisao prijevod Biblije na jezik dalmatinskih Slavena. Legenda se temeljila na tome što se Jeronim rodio u Štrigoni, na granici antičke Dalmacije i Panonije, da se sam smatrao Dalmatincem, na tome da tada nije bila raširena ideja o doseljavanju Slavena nakon što je Jeronim umro, i temeljem toga da su etnonim Hrvat i Dalmatinac bili korišteni kao sinonimi, odnosno Croatia et Dalmacija je bio sinonim za Hrvatsko kraljevstvo. Kada je postala raširena ideja o doseljavanju Hrvata u 7. stoljeću, legenda o Svetom Jeronimu kao nositelju imena Hrvat postala je neodrživa. Matija Berljak objavio je publikaciju 2019. o buli pape Nikole koju je izdao 1447. Prema toj buli se vidi da je papa vjerovao da je Sveti Jeronim rođen u Štrigovi. Piše da je Štrigova u zagrebačkoj dijecezi gdje ban kraljevine Slavonije daje izgraditi crkvu Svetog Jeronima. Ovdje vidimo kartu zapadne Slavonije i sjeverne Hrvatske iz 1690. koja donosi uz ime mjesta Štrigova opis da je to domovina Svetog Jeronima. Budući da je Jeronim za sebe rekao da je Dalmatinac, proizišlo bi da su Međimurci uz rijeku Muru također Dalmatinci. U knjizi Starine, knjiga 18, izdana 1886. na stranici 160 je Crnčić donio presudu iz 1656. u kojoj je presuđeno da zavod Svetog Jeronima u Rimu pripada Dalmaciji, Hrvatskoj, Slavoniji i katolicima Bosne kao baštinicima Ilirika. Tekst presude vidljiv je na ovoj slici, a tu su i drugi dokumenti. U knjizi Božanstvena komedija autora Dante Alighieria iz 1321. za kristoljubnog dolaznika u Rim napisa da je možda iz Hrvatske, Fors di Croatia. Tko taj što možda iz Hrvatske sada, dolazi našu Veroniku zreti, što ju se s davnog ne nasiti glada, već, dok se vidi, veli u pameti, gospodine moj Krist, Bože pravi, takav li dakle biješe lik tvoj sveti. Uzrečene Danteove stihove neki talijanski danteolozi i drugi komentatori, potaknuti politički motiviranom netrpeljivošću, bilježili su kojekakve objede i pogrde, suprotne smislu Danteovih riječi. Počeo je s time Nicolo Tomaseo, talijanski književnik i poligraf iz 19. stoljeća, odnarođeni Hrvat iz Šibenika, koji je dao talijanizirati prezime Tomašić. Navedene stihove popraćuje Tomaseo ovim komentarom o Hrvatskoj i Hrvatima, divlji i neuljuđeni narod na obali Jadranskoga mora. Prema tome Hrvate je u kontekstu tog hodočasnika, Tomaseo vezivao za Hrvate iz Dalmacije na obali Jadranskog mora, neovisno što je o Hrvatima imao negativno mišljenje. U Istarskom razvodu iz 1325. piše da su uvijek radila tri pisara, jedan koji je vodio zapisnik na latinskom, drugi na njemačkom, a treći na hrvatskom jeziku, citat, jednoga latinskoga, a drugoga nimškoga, a tretoga hrvatskoga, da imamo vsaki na svoj original pisat. Car Karlo IV. Smatrao je da je crkvenoslavenski jezik bio podrijetlom iz Dalmacije, kao i da je upravo Sveti Jeronim bio promicatelj i autor glavnoga hrvatskoga pisma, glagoljice. Smatrao je da je Sveti Jeronim preveo s hebrejskoga sveto pismo na latinski i na slavenski, i da je govor Češkog kraljevstva potekao od toga slavenskog jezika kojim se služe glagoljaši. Pod tim utjecajem češki redovnik Janis Hološeva 1397. u raspravi o pjesmi Gospodine smiluj se, iznosi tezu da su Česi podrijetlom Hrvati. Češki jezik Jan je smatrao mlađim razvojnim stadijem hrvatskoga jezika, a pod hrvatskim je podrazumijevao hrvatsku redakciju crkvenoslavenskog. U dokumentu koji je priredio Mladen Ančić, naziva Registar Splitskog kaptola, donosi se prijepis dokumenta iz 1373. kojim se izdaje za zajednicu Hrvata iz Knina svjedodžba, držeći se važećih običaja prava Hrvata u takvim prigodama. Sudionici sabora u švicarskom gradu Bazelu, podrijetlom Česi, kažu za teologa Bazelskog sabora i kardinala, Dubrovčanina Ivana Stojkovića da je iz Raguze, koja je grad u Hrvatskoj, a u službenim spisima crkvenog sabora za Ivana piše da je Ivan iz Raguze, i da je Ivan Slovinac iz Hrvatske. 23. svibnja 1434. u prijepisu Ivana Cetinskog, Kliškog kneza, i kako se sam predstavlja, od Dalmaci kraljestva i hrvatske zemlje Parvog Bana, o sporazumu s općinom grada Šibenika u pitanju međa. Tomislav Galović je pisao o utemeljitelju epigrafije i klasične arheologije Čirijaku iz Ancone, koji je rođen 1435. On se družio s Hrvatima diljem Dalmacije i Istre gdje je putovao, na primjer s Marinom Ristićem iz Dubrovnika, Jurajom Benjom iz Zadra,
Petrom Cipikom iz Trogira, a Marinu je posvetio jedan natpis gdje koristi naziv Ilirski, što se vidi na ovoj slici. Psaltir je zbirka starozavjetnih religioznih pjesama. Fraščićev psaltir iz 1464. pergamentni je i papirnati kodeks psaltira hrvatskoga, koji je Fraščića, pup Blagoljaš iz Lindara, prepisao glagoljskim knjižnim pismom za kubeckoga Plovana Matiju. U drugoj je polovici 15. stoljeća na njemu dopisano, citiramo, tumačenje psaltira hrvatskoga, kraj citata. To je jedini hrvatsko-glagoljski psaltir s tumačenjima. Nalazi se u Nacionalnoj knjižnici u Beču, a izdao ga je Ham 1967. Njemački grof Johan van Soms 1483. navodi, bogati i jaki grad Dubrovnik leži u Sklavoniji, provinciji Hrvatskog kraljevstva. Nakon njega, Konrad van Grunenberg u svojemu putopisu iz 1486. godine opisuje svoj boravak u Poreču, Zadru, Šibeniku, Hvaru, Korčuli i Dubrovniku. Opisuje zadarsku svadbenu povorku, gdje je mladenka imala na glavi krasnu zlatnu krunu s dragim kamenjem, a povrh ni vjenčić. O toj svadbi i glagoljaškome obredu čitamo, kad smo došli u crkvu, prisustvovali smo misi koja je bila služena po slavenskom obredu. Način na koji je svećenik obavljao službu Božju, njegove geste i pokreti, bili su vrlo neobični, a to se odnosilo i na pastvu. Prije sakramenta žrtve, okrenu se svećenik prema puku držeći križ, te su svi muškarci došli da križ poljube. Zatim je uzeo u ruku jednu pločicu slikom naše Gospe, pa su sve ženske došle da je poljube. Vidimo tu zavidan stupanj kulture kao i svjedočenje hodočasnika o misi na slavenskom jeziku. Za Dubrovnik Honart piše, grad je nadbiskupija, čija jurisdikcija obuhvaća cijelo Hrvatsko kraljevstvo te priznaje vrhovništvo Ugarskoga kralja. Profesor Pivčević ističe da je to, ako se ne vara, do tada bio posve nepoznat podatak, a nadalje objašnjava, izgleda kao da je Dubrovnik, koji je jedini od iole značajnijih hrvatskih gradova sačuvao slobodu, smatrao da mu pripada funkcija koju je u ranijemu vremenu imala Splitska crkva, premda je dvojbeno jesu li mu Rim ili čak Ugarska kruna, to pravo i formalno priznavali. Za Konarda je Dubrovnik, kraljevski grad u Hrvatskome kraljevstvu. U izvorniku na starome njemačkom jeziku neujednačene grafije zapisano je ovako, Ragusa, die ist die Kunlich Hauptstadt in Kroatien dem Kungrich. Bernard van Breidenbach, njemački hodočasnik i pisac, nadbiskup grada Mainza, piše o Dubrovniku kojeg naziva gradom u provinciji Sklavoniji Hrvatske kraljevine. Pop Martinec bio je hrvatski glagoljaški pisar, kaligraf i iluminator iz 15. stoljeća. Njegov je najpoznatiji tekst iz 1493. kojega je pisao na grobniku za Pavlinski samostan u Novom Vinodolskom nakon Kbavske bitke i teškom stanju u Hrvatskoj nakon poraza hrvatskoga plemstva. Pisao je mješavinom hrvatskog i staroslavenskog jezika o zlodjelima Turaka što, citirajmo, nalegoše na jezik hrvatski, kraj citata. Narod i jezik su tada bile istoznačnice, tako da je to što su Turci nalegli na hrvatski jezik bilo je isto kao i da je rekao da su Turci nalegli na hrvatski narod. Njemački hodočasnik Ritter Arnold von Harf, između 1496. do 1499. za Dubrovnik piše da leži u Hrvatskom kraljevstvu. Osim njega tako piše i njegov suvremenik Peter Rindfleisch, da je Dubrovnik grad u Hrvatskoj, a sva zemlja od Mletaka do Dubrovnika naziva se Sklavonijom, Dalmacijom, Hrvatskom, za njega ovi pojmovi su istoznačnice, citirajmo, to je veoma lijep grad u Hrvatskoj, ovaj prije spomenuti grad i zemlja, od Mletaka pa do Dubrovnika, sva ispremetena, zove se Slavonija, Dalmacija i Hrvatska. 1501. u srcu Dalmacije, u Splitu, Marko Marulić napisao je Juditu, a za svoj jezik napisao je da je hrvatski, da je Judita u veresi hrvatski složena. Njegovi nastavljači bili su Petar Zoranić, Petar Hektorović i cijeli niz hrvatskih pisaca sve do modernog doba. Stoga ga se smatra ocem hrvatske književnosti. A svojevremeno je bio i svjetski klasik koji je tražio pomoć za Hrvate, tijekom osmanlijskih napada na hrvatske prostore, koje su Hrvati junački branili stoljećima. Dalmatinac Marulić je svoj jezik nazvao hrvatskim i tražio pomoć, a isto je tražio i 1530. knez Vuk I. Brinski Frankopan, u svojemu govoru na latinskom jeziku u kojem je istaknuo 80-godišnje ratovanje Hrvata s Turcima i obojicu ih zamolio za pomoć, cara Karla V. i kralja Ferdinanda I., što se vidi na ovoj slici, a izvor je ova knjiga. Richard Guilford, visoki državni službenik i dvorjanik engleskoga kralja Henrika VII.,
U svetu zemlju zaputio se 1506. kada je u hodočasnički dnevnik među inim zapisao: u srijedu 15. srpnja stigli smo pred silno utvrđen i jak grad zvan Dubrovnik u Slavoniji ili Dalmaciji, a u pokrajini Hrvatskoga kraljevstva. Dubrovčani nisu podložni nikomu osim sebi samima, jedino što plaćaju danak Turcima, koji su prisutni na teritoriju svega pola milje od grada. Tu vidimo da hodočasnik smatra Dubrovnik gradom Hrvatskog kraljevstva, a napisao je Slavonija, najvjerojatnije jer su mu Dubrovčani rekli da su Slaveni, pa je on to poistovjetio sa teritorijem Slavonijom. Ivan Polikarp Severitan, znameniti šibenski filozof i humanist, kao odgovor na talijansko svojatanje Istre tvrdi u svom dijelu Historia Dalmatia vel de la Udibus Dalmatie iz 1517. da je Istra ilirska zemlja koju do Koperske doline nastanjuje narod koji se zove Hrvatima. 1537. pada utvrda Klis. To je bilo zadnje uporište srednjovjekovne hrvatske države u južnoj Hrvatskoj. Ostatak prostora potpada pod vlast Mletačke republike. Tada je to bio uzak pojas uz Jadransku obalu. Zagrebački biskup Juraj Drašković govorio je 1552. da se u njegovoj biskupiji i u mnogim drugim mjestima govori jezik svetog Jeronima. Tu je Drašković mislio na narodni jezik u Hrvata, a ne na crkvenoslavenski čirilometodske baštine na koji se izvorno odnosio, jer se smatralo da je hrvatski govorni jezik mlađi oblik crkvenoslavenskog jezika. Emir Filipović u radu naziva Grbovnik Virgila Solisa i Ilirska heraldika ispitao je poveznice između Grbovnika, koji je 1555. godine u Nirnbergu objavio njemački grafičar Virgil Solis, u odnosu na ilirske zbornike grbova koji se počinju javljati krajem 16. stoljeća. Upadljiva je i činjenica da su u Solisovoj knjižici sadržani i pojedini grbovi koji su kasnije našli svoje mjesto i u ilirskom grbovniku. To su, prije svega, po dva grba Hrvatske, Slavonije i Dalmacije, zatim grb Hrvatske koji se u ilirskim grbovnicima javlja kao grb Primorja i koji svoje podrijetlo ima u grbu bosanskog velikaša Hercega Hrvoja Vukčića Hrvatinića. Zanimljivi su grbovi iz ove knjige od 1440. do 1457. gdje se vidi standardni dalmatinski grb i nešto drugačiji grb koji je označen kao hrvatski. Možemo ga usporediti s hrvatskim i dalmatinskim grbovima Sigismunda Luksemburškog od 1414. do 1418. na ovoj slici. Primoš Trubar u svojemu prijevodu Novoga Zavjeta iz 1557. tvrdi da se hrvatskim jezikom, citat, dikrobatiše šprah, ne govori samo u cijeloj Hrvatskoj i Dalmaciji, nego da hrvatskim jezikom govori i puno Turaka, što se odnosilo na slavensko stanovništvo koje je prešlo na islam. Trubar na drugome mjestu pod dalmatinski i bosanski jezik smatra hrvatske idiome, pa tako traži dva Hrvata koji dobro govore dalmatinski i bosanski. Trubar spominje i hrvatskog svećenika iz Dalmacije koji je preveo Bibliju na hrvatski jezik i hrvatskim slovima. To je Trubaru značilo hrvatskim jezikom i glagoljicom. Poznato je da su Stjepan Konzul Istranin i Anton Dalmatin preveli Novi Zavjet u cijelosti ili djelomično na hrvatski jezik, a od njih dvojice Anton je bio svećenik iz Dalmacije, pa je hrvatski svećenik za Trubara očito bio Anton. Autor prve slovenske gramatike iz 1584. Adam Bohorić, hrvatski jezik naziva oglednim slavenskim jezikom, a naziva ga Dalmatika et Croatica. I Adam smatra da hrvatski ima dalmatinski i bosanski idiom, gdje oprimjeruje bosanski s epitafom, Katarini kraljici bosanskoj, Stipanačer, a dalmatinski oče našem arhaičnim jezikom s crkvenoslavenskim elementima. Ovako je to zvučalo na slovenskom. Hrvatski jezik se piše, kakr veste, ze dvojimi hrvatskimi ampak govore ga tudi mnogi Trki. Sam sem slišal od mnogih da ga govore in piše jove Carigradu na dvoru turškega cesarja. Dubrovčanin Nikola Stjepko Nalješković piše 1564. Korčulaninu Ivanu Vidaliju, citat, tim narod Hrvata vapije i viče da skruna od zlata, kojom se svi diče. Krkar se grad vami diči jak ne viste imavši drag kami srid zlata prelista. A lijepi Dubrovnik sa svute može slavi. Slave je tvoje Hvar novi puni stari. Ti je mravni grad Zadar iz glasa upije da imaš Boži dar ki druzim dan nije. Šibenik još i Spljet s Kotorom svi druzi. Nakon riječi ovog Dubrovčana Korčulanin Vidali odgovara iste godine, časti izbrana Niko i hvalo velika, hrvatskoga diko i slavo jezika, i uz to piše za Dubrovnik, svuda ga jest puna slava, svuda on slove hrvatskih trkruna gradovi se svih zove. Osim toga Nalješković je pisao i dvama Hvaranima pisma,
Petru Hektoroviću i Hortenziju Bartučeviću izjašnjavajući se Hrvatom. Dubrovčanin Dominko Zlatarić Elektru posvećuje Međimurcu Juriju Zrinskomu, a i Zadranin Brnekar Narutić posvećuje svoj spjev pisan na Čakavskom, Kajkavcu Juriju Zrinskom. Dakle, živa veza Dalmacije i ostatka Hrvatske. Poljski kardinal Hozije je 1573. zapisao obraćajući se Poljacima, da ako se treba prihvatiti narodni jezik u liturgiji, da bi se trebao usvojiti slavenski ili dalmatinski jezik. Obrazlagao je to starinom i elegancijom toga jezika, a na kraju spominje da je sveti Jeronim na taj jezik preveo svetopismo. Marko Antonio Pigafetta u svojoj knjizi iz 1585. navodi, u Carigradu je običaj da govore hrvatski, koji jezik poznaju svi Turci službenici, a posebno ljudi ratnici. Ovdje vidimo izvore iz 16. stoljeća iz kojih jasno proizlazi da je u Osmanskom carstvu jedan od službenih jezika bio hrvatski jezik. Ovdje vidimo evanđelistare iz 16. stoljeća iz Olovskog samostana na teritoriju Bosne i Hercegovine tiskane 1586. u Veneciji, na naslovnicama vidimo naziv hrvatski. Hodaverdi, čauš bosanskog paše Sofi Mehmeda, piše u Zadar, 1589. mletačkom generalnom providuru Dalmacije i Arbanije, Fedrinu Naniju na turskom i hrvatskom jeziku, na kraju pisma veli ovo, zato mi, rečeni Hodavendi čauš, hoti smo učiniti viru od toga posla i dvoje knjige pisati turske, a dvoje hrvatske. Dubrovački hrvatski renesansni pjesnik Dinko Zlatarić, 1597. izdao je zbirku svojih prijevoda pod naslovom Elektra, tragedija, Ljubmir, pripovijest pastirska te ljubav i smrt Pirama i Tisbe, iz veće tuđih jezika u hrvatski složene. 1596. ban Toma Bakačerdedi smatrao je Istru nepravedno otrgnutim dijelom kraljevine Hrvatske i Svete Krune, što je uvrijedilo kralja Rudolfa II. Izvor se vidi na ovoj slici. I na kasnijoj francuskoj karti iz 1769. je cijela Istra do grada Trsta prikazana kao Hrvatska. Isusovac Bartol Kašić s otoka Paga, autor je rukopisnog riječnika, slovoslovje dalmatinsko-talijansko, iz 1599. Taj se rukopis čuva u samostanu Male braće u Dubrovniku, a priređen je za tisak kao hrvatsko-talijanski riječnik u izdanju KS i Zavoda za jezik, 1990. U njemu nahodimo istovjetovanje pojmova hrvatski i slavenski, te slovinski, kao što se može pronaći na mrežnoj stranici Hrvatske riječničke baštine, to se vidi na ovoj slici. Kašić je slovinski prevodio na talijanski kao Slavone, a hrvatski sa Slavono. Jakov Mikalja, hrvatski jezikoslovac moliško-hrvatskoga podrijetla, djelovao je ponajviše u Dubrovniku, do kraja života u Loretu u Italiji obnašao je službu ispovjednika hrvatskih hodočasnika. Kašićev je učenik i suradnik. Glavno mu je djelo Blago jezika slovinskoga ili Slovnik u komu izgovaraju se riječi slovinske, latinski i dijački, s oko 25.000 hrvatskih riječi, najviše štokavsko i jekavski s nešto ikavizama i čakavskoga leksika. I on poistovjećuje pojmove slovinski, hrvatski i ilirski. Interesantno je da spominje i srpsku zemlju, no kao Rašku, ne dovodeći Rašku u vezu s bilo čim slovinskim ili ilirskim. 1617. u Rimu, Maro Dragović, Vlastelin Kotorski, kao posvetu Bartolu Kašiću u dijelu, pjesni duhovne od pohvala Božih, piše, naši Dalmatini, i vas rod hrvatski. Junije Palmotić rođen je 1607. u Dubrovniku. Hrvatski je književnik podrijetlom iz ugledne vlastelinske obitelji, obnašao je različite upravne dužnosti u rodnome gradu, bio je knez na Mljetu, u Konavlima i na Lastovu. Godine 1656. izabran je u Vijeće umoljenih. Najplodniji dramatičar starije hrvatske književnosti, autorom je i niza epova, kao i lirike. Drame mu se mogu podijeliti u drame nadahnute antičkom tematikom, pseudopovijesne južnoslavenske i panslavenske drame, te drame s motivikom iz talijanskih renesansnih epova. U drami Danica pojavljuje se lik Hrvoja Vukčića Hrvatinića, jedne od najvažnijih osoba kasno-srednjovjekovne hrvatske i bosanske povijesti, intitulacije Herceg Splita, potkralj Dalmacije i Hrvatske, veliki vojvoda bosanski i knez donjih kraja. Bez obzira što je Palmotić umjetnički slobodno, kao uostalom i veliki svjetski dramatici poput Šekspira, obradio Hrvatinićev lik, nedvojbeno je da je narodnosno povijesno, lik Hrvoja Vukčića Hrvatinića zorno prikazan u okviru etnički hrvatskoga, bosansko-dalmatinskoga prostora. Iz Danice, ali odvud iz Ljoditija Hrvoja vidim bana,
komu sreća gospoditi vrh hrvatskih poda strana, za kralem je on najprvi, i gradove mnoge vlada, od moguće svjetle krvi, nusešnome čudne sklada, i jar ono pak nada svima, hud, plah, oho, pun privare, svojim dijelim nesvjesnima pocrniva svoje stare. Ovdje vidimo grb hrvatske trojedinice, u jezuitskoj školi gdje se Ruđer Bošković školovao. Retoričar Andreas Paulus Logmagi, sin dubrovačkog plemića Ivana Logmagi, 1620. bio je upisan u matrikule Isusovačkog sveučilišta u Gracu, Austrija, kao Raguseus Kroata, Reheter, u prijevodu, dubrovački Hrvat, retoričar. Ferdinand III. Koji je vladao u Hrvatskoj do 1657. imao je grb koji je u središnjem dijelu sadržavao šest grbova, mađarski, bohemijski, hrvatski, dalmatinski, slavonski i bosanski. To se vidi na ovoj slici. Istarski biskup Pompej Koromini, u gradu Picanu u srednjoj Istri, 1628. u svojemu izvještaju piše da ilirsko stanovništvo koristi jezik, koji hrvatskim obično naziva, a neki od njih znaju italijanski. Dakle imamo po autoru izvještaja ilirsko stanovništvo koje svoj jezik u Istri zove hrvatskim jezikom. Ravnatelj Slovačkog Isusovačkog kolegija Teofil Kristek izjasnio se u anketi 1559. da je najprikladniji slavenski jezik za uvođenje u Isusovačke škole hrvatski, kroatika. Argument mu je bio da je on najrašireniji u turskim krajevima, osobito na dvorovima. Da je majka i korijen drugih jezika. Da je najslađi u izgovoru i najbliži onomu prastarom jeziku koji nazivaju glagoljskim i za koji kažu da je njegovo pismo dao sveti Jeronim. Kristek hrvatski jezik zove i ilirskim i glagoljskim, a predlaže da se u njegovu pisanju uvede latinica. Španjolac Alfonso Carrillo odgovorio je u anketi da je hrvatski najprikladniji za narode istoka, vjerujući da je to najrašireniji jezik. On istoznačno rabi nazive ilirski i hrvatski, a prethodno je potaknuo Šibenčanina i Dalmatinca Fausta Vrančića da 1595. napiše svoj riječnik gdje je hrvatski jezik nazvao dalmatinskim, koji se sadržajno podudara s Alfonsovim pojmovima ilirski i hrvatski. Iako je Vrančić sve slavenske jezike gledao kao jedan jezik u kojemu je dalmatinski njegov idiom. Smatrao je dalmatinski jezik najčišćim, a vjerovao je Vrančić da čistoća jezika u Poljaka i Čeha potječe iz Dalmacije iz koje su Poljaci i Česi došli sa svojim vođama Lehom i Čehom. Vrančiću je pojam Dalmacije širi pojam, jer u Dalmaciju uključuje Dalmaciju, Hrvatsku, Bosnu, Slavoniju, Srbiju i Bugarsku. Vrančić je poklonio svoj riječnik Klaudiju Akuaviri, a Akuaviri je donio odluku o osnivanju Akademije ilirskoga jezika i naložio Bartolu Kašiću da napiše gramatiku toga jezika. 1605. češki benediktinac Petr Loderekar izdaje novo izdanje Vrančićevog riječnika, u kojem donosi da se na dalmatinskom jeziku, za latinski etnonim Dalmata i toponim Dalmacija, kaže Hrvati hrvatska zemlja, a Dalmatike da je hrvatski. Ti pojmovi na češkom se prevode kao Sloak, Sloaki, Sloanski. U predgovoru Loderekovog riječnika Vrančić više ne spominje da bi Poljaci i Česi bili podrijetlom iz Dalmacije, a za Slavene od Istre do Makedonije i od mora do Drave rijeke, navodi da su onamo stigli iz Poljske preko Karpata u vrijeme svetog Grgura Pape, a budući da je sveti Jeronim umro 420. godine, dakle prije doseljavanja Hrvata, tu bi otpala teorija da je sveti Jeronim bio Hrvat, što je vjerojatno i razlog zbog kojeg 1605. Vrančić svetog Jeronima kao Hrvata više ne spominje. Pisac prve hrvatske gramatike Bartol Kašić će izravnije obrazlagati u 17. stoljeću da sveti Jeronim ipak nije bio Hrvat, on je svrhu za nastanak te ideje objašnjavao time da se prijevodima svetog pisma, citiramo, koriste Hrvati i Dalmatinci u svetim knjigama, posebno u glagoljaškom misalu i brevijaru. Vrančić i dalje smatra da je dalmatinski jezik čistiji nego što je poljski ili moravski. I to zbog toga što je jezik dalmatiki, hrvatski, sarpski ili bosanski, jer ovo sve jedan jezik jest, ima riči ili slova dluga, koja se lahko izgovaraju i svakojako prigibljuju. Tu Vrančić pokazuje da mu je poznata književna raslojenost jezika na južnoslavenskom prostoru, te u svojemu tekstu iz 1605. označuje gramatičke sustave različite bliskosti. Toga su bili svjesni i drugi hrvatski autori, pa je tako Rajmund Đamanić 1639. to pokazao već u naslovu svojega dijela, Nauk zapisati dobro latinskijema slovima riči jezika slovinskoga kojim se Dubrovčani i sva Dalmacija kako vlastitijem svojim jezikom služi. Đamanić je tvrdio da su pisma svetog Jeronima, glagoljica,
i Svetog Čirila, Čiririca, slovinska pisma, međutim on namjenjuje Dubrovčanima i ostalim Dalmatincima, latinska slova, citiramo, u pisanju našega jezika. Tu se vidi da Dubrovčanin Đamanić svoj jezik smatra jezikom kojim pišu i ostali Dalmatinci latinicom. Fobija Srba od latinice dovodi do toga da djela dubrovačkih i dalmatinskih pisaca tiskaju na ćirilici, jer im je očito teško smatrati svojima djela koja vide na latinici. Pa kako su onda mogli smatrati latinsku dubrovačku književnost svojom? A ovdje vidimo da su knjige u Dalmaciji i Dubrovniku bile namijenjene upravo čitateljima koji su čitali na latinici. U tome kontekstu treba gledati činjenicu da se u izražavanju nisu uvijek razlikovali jezik i pismo. Pa i danas, srbijanski lingvist Miloš Kovačević u 21. stoljeću u kontekstu donošenja zakona o zaštiti srpskog jezika, na pitanje hoće li biti hrvatskog jezika u udžbenicima u Srbiji, odgovara da neće biti jer da će tekstovi biti na latinici. A onda u drugim istupima ističe da je pogrešno smatrati da napisano na latinici uvijek hrvatsko jest, jer da su sabrana djela Dobrice Ćosića izdana na latinici u Hrvatskoj 1967. Stavio sam video na kanal gdje su takve njegove izjave u trajanju od 8 minuta. Uz to Miloš tvrdi da ne postoji hrvatski jezik i da to sve srpski jest. A u isto vrijeme tvrdi kao ključno da se Srbi ne asimiliraju pisanje s ćirilicom, jer kada bi Srbi prestali pisati ćirilicom, da bi jezik kojim Srbi pišu postao hrvatskim jezikom, jer bi ispalo da su Srbi primili hrvatsku gajevu latinicu, da bi srpski jezik postao varijanta hrvatskog jezika. Hrvati bi teško prihvatili da su Krmčije svetitelja Save ili djelo Dobrice Ćosića Deobe zapravo hrvatska djela, pa se Miloševo stajalište doima pomalo iracionalnim. Vratimo se nazad na 17. stoljeće i ranija stoljeća. Tu su se ponekad tekstovi i djela na hrvatskom jeziku označavala da su na srpskom jeziku ako su bila tiskana na ćirilici. Primjer je knjiga koja je tiskana 1561. i na glagoljici i na ćirilici, Ketekismus jedna malahna knjiga. U oba glagoljička izdanja te knjige piše u njemačkom naslovu da su na hrvatskom jeziku, a u njemačkom naslovu u ćiriličnom izdanju piše da je izdana na srpskom jeziku, a u slavenskom naslovu da je na hrvatski istumačena od Antuna Dalmatina i Stipana Istranina. Dakle, na srpskom jeziku hrvatski istumačena bi suvremenim jezikom bilo, na hrvatskom jeziku ćiriličnim pismom. Takvih primjera ima jako puno, u Dubrovniku je to bilo pravilo. Ima samo jedna iznimka u Dubrovniku iz 1638. koja potvrđuje pravilo, gdje je za tekst na latinici napisano da je na srpskom, a obrazloženje je bilo da je tekst pročitan na ćirilici, a kasnije prepisan na latinicu. Nakon što se u Dubrovniku prestala koristiti ćirilica, sintagma lingva serbijana, odnosno napisano na srpskom, nestaje, što je u skladu s tezom da je in lingva serbijana značilo tekst napisan na ćirilici. Vidjeli smo da je Vrančić prvotno smatrao da svi Slaveni govore istim jezikom, pa je s vremenom umanjio taj prostor na Dalmaciju koja mu je uključivala i Bugarsku, gdje se govori istim jezikom. U konačnosti je to umanjio tako da mu ne uključuje bugarski, ali da i dalje uključuje srpski. Za vrijeme Vrančića, kako smo vidjeli, hrvatski ili ilirski jezik se smatrao prikladnim nazivom od strane europskih intelektualaca za projektirani slavenski jezik, pa bi to bio nekakav pankroatizam. Ovakvo stajalište je imao i Pavao Ritter Vitezović, koji je 1700. cijeli Balkan i slavenski svijet smatrao hrvatskom. Ovo je bilo na ukorijenjenoj legendi o hrvatstvu svetoga Jeronima, koji je Bibliju preveo na hrvatski jezik, što je hrvatstvu davalo svjetski ugled zbog Jeronima koji je imao svjetsku slavu, jer je činjenica da je Bibliju preveo na latinski jezik. Pankroatizam se kod Hektorovića, Bundulića, Kašića i drugih donekle pretvorio u slovinstvo, pa se tako hrvatski jezik počeo zvati i slovinskim u hrvatskom jeziku, a drugi su ga zvali ilirskim. Na kraju se hrvatski narodni preporod u 19. stoljeću počeo zvati ilirskim. Srbi svoj jezik nisu zvali ni slovinskim ni ilirskim, nego su ga zvali uglavnom slavenski, a prema povjesničaru Aleksandru Mladenoviću, naziv srpski jezik, koji bi se terminološki odnosio bilo na narodni bilo na književni jezik Srba, pojavljuje se u srpskoj baštini dosta kasno, tek od 17. stoljeća. Dakle, Hrvati i Srbi ni svoje jezike nisu zvali istim imenom, pa kako onda govoriti o kulturnom jedinstvu? Kako govoriti o istom narodu? Ideja o zajedničkom pripadanju istom narodu je bila hrvatska fantazija, možda korisna za vatikansku politiku širenja katoličanstva na istok, a po povjesničarima s druge strane Drine, na primjer po Bojanu Dimitrijeviću, jugoslavenstvo je ideja sa zapadne strane Drine,
o kojoj Srbi s istočne strane Drine nisu sanjali, to je izjavio u Čirilici 2020. Osim iznimaka u 19. stoljeću, nitko od Dubrovčana nije svoj jezik nazivao srpskim, što je primijetio Mihovil Pavlinović, a zvali su ga slovinski, ilirski, hrvatskim i bosanskim, dok ga neki od pisaca nisu niti imenovali. Turski putopisac Evlija Čelebi za Dubrovnik je u 17. stoljeću napisao, on je vrlo star, a stanovnici su mu velik narod kršćanske vjere. Oni su preveli evanđelje na latinski jezik. Od Dubrovčana je sasvim izgledno čuo da su pripadnici naroda koji je preveo Bibliju na latinski jezik. Poznato je da su svetog Jeronima, koji je preveo Bibliju na latinski jezik, Hrvati smatrali svojim, dakle Hrvatom. A tako su ga prepoznavali i drugi. To smo već ranije naznačili u ovome videu. Ovo što zapisa Čelebi tome je sukladno, iako su to u znanosti Hrvati već tada odbacivali, a znanstvena otkrića se ne prelijevaju odmah u nacionalnu svijest. Prihvaćanje svetoga Jeronima kod Dubrovčana 17. stoljeća znači i prihvaćanje prethodno navedenih ideje pankroatizacije kroz jezik svetog Jeronima, kako su to vidjeli i europski i hrvatski intelektualci. Nije nam samo glede Dubrovnika Evlija zanimljiv. Za stanovništvo Crne Gore u Pivi Čelebija Evlija piše da je pravi hrvatski dušmanin koji živi u nepristupačnim planinama. Za Hercegovinu piše da većinu stanovništva čine arnautski, bosanski i hrvatski junaci. Na putu iz Beograda u Hercegovinu Čelebija piše da su mu u Jeleću u blizini Foče na Drini tamošnje gazije dale kao pratnju 50 naoružanih hrvatskih momaka. U sjevernoj Hercegovini Čelebija bilježi da je u vojni odred određeno 300 pouzdanih i vrijednih hrvatskih gazija. Za Sarajevo Čelebija spominje jezik tamošnjeg, bosanskog i hrvatskog naroda. Prije Evlije Čelebija za Dalmatinsko zaleđe, Bosnu i Hercegovinu, Mustafa Ali, je za Bošnjake muslimane napisao da su oni pleme Hrvata, koji su po Bosni poznati i po tekućoj rijeci prozvati. Sama geografija govori da ratničko pleme Hrvata sigurno nije zauzelo prostor u obliku šestara, nego da je ipak prostor koji su zaposjedali Hrvati okupiran od Osmanlija, a taj teritorij je Dalmatinsko zaleđe. A s osmanskim osvajanjima su Hrvati potisnuti iz područja koje su nastanjivali, a to je područje Bosna i Hercegovina. Nadalje, najstariju vijest o hrvatskoj kapi donosi Čelebi u opisu nošnje iz turskog kraja sjeverne Dalmacije, kazujući da tamo domaći krajišnici, muslimani, na glavu oblače hrvatske kapice, od crvene čoje. Čelebija je za Hrvate kršćane izvan Osmanskog carstva pisao kao o hrvatskim zlotvorima, a Hrvate kršćane i Hrvate muslimane u Osmanskom carstvu spominje u pozitivnom kontekstu, posebno pozitivno piše o hrvatskim vojnicima. Prema tome Evlija je kao stranac prepoznavao hrvatstvo u Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini i u Dalmaciji. Od 1697. do 1699. ruski grof Petar Tolstoj naziva stanovnike Dubrovačke republike Hrvatima, citiramo, oko tog samostana po gradovima žive Raguzijani, pomorski kapetani, mornari i astronomi, govore svi slavenskim jezikom, a talijanski znaju svi i nazivaju se Hervati, vjeru drže rimsku, kraj citata. Osim toga Tolstoj piše i sljedeće, citat, uplovili smo k naselju, koje se naziva Perast. To je naselje mletačke države, žive u tom naselju Hrvati, pomorski kapetani i astronomi i mornari. To naselje Perast u kneževini Albanskoj ima puno Srba, koji su grčke vjere, ali u tom naselju Perastu grčke crkve nema, a grčke crkve postoje u selima oko tog naselja, ne i u daljim mjestima, u kojima žive Srbi grčke vjere. A oni Srbi pod državom Mletačkom izbjegli su nedavno od ruka kletih dušmana, od države turskog sultana i žive u susjedstvu sa turskim gradovima i sa selima. Ovi Srbi su ljudi ratni, slični donskim kosacima, govore svi slavenskim jezikom, haljinu nose hrvatsku. Njihove žene i kćeri su u svemu slični hrvatskim, u haljini i u običajima, kraj citata. To je naselje Mletačke države, žive u tom naselju Hrvati, pomorski kapetani i astronomi i mornari, kraj citata. Treba znati da Mletačka Albanija Veneta, koju spominje Tolstoj, nema veze sa povijesnom Albanijom. Osim toga Tolstoj piše sljedeće, uplovili smo k naselju, koje se naziva Perast. To je naselje Mletačke države, žive u tom naselju Hrvati, pomorski kapetani i astronomi i mornari. Vratimo se na ideje pankroatizma. Ideje pankroatizma su u 19. stoljeću utjecale na Ljudevita Gaja i Antu Starčevića, ali im to nikada nije bilo na uštrb Hrvatske države.
Prilikom upoznavanja prekodrinskih Srba su odustajali od ovih ideja, jer Srbi tu hrvatsku kulturu u Dalmaciji s Dubrovnikom zajedno s idejama u toj kulturi nisu smatrali svojom. Jer Srbi nisu zamišljali pankroatizam, nego su zamišljali obnovu Pečke patrijaršije, pa su se i tuđili od jezika Bartola Kašića i držali su se srpske inačice starocrkvenoslavenskog, a Hrvati su zamišljali pankroatizam ili modernije rečeno nekakav jugoslavenski kulturni prostor sa hrvatskom samobitnošću. To je bio utjecaj katoličke obnove, katoličke politike koja je svoj utjecaj htjela proširiti dalje na istok. Hrvati katolici u Bosni i Hercegovini nisu smatrali Pečku patrijaršiju svojom, nego su zamišljali povratak na staro, ubaštinili su povratak katoličke kraljice Katarine i obnovu Bosanskog kraljevstva. To su oprečne kulture, gdje je vidljivo da je Bosna i Hercegovina bila zagledana na zapad, i na Dalmaciju koja joj je davala kulturnu podlogu, kroz dalmatinske knjige, na primjer bosanski Franjevci su koristili pistole Trogiranina Marka Andriolića, a tu su i druge hrvatske knjige koje su dolazile u Bosnu, na primjer knjiga koja se navodi prema ovome izvoru. Nije moglo postojati predosmansko-katoličko kraljevstvo kraljice Katarine i svetosavna Pečka patrijaršije na istom području. To su oprečne kulture. Faust Vrančić je razlikovao dijalekatsku raslojenost, pa je prepoznavao da postoje dalmatinski, hrvatski, srpski i bosanski, ali ih je smatrao jednim jezikom. Vidjeli smo da je Dubrovčanin Đamanić smatrao da Dalmatinci, koji su bili i Čakavci, i Dubrovčani koji su bili zapadnoštokavci, imali zajednički jezik. Hrvatstvo današnjice još je više umanjenoga kulturnog prostora, tako da su Hrvati odbacili srpski dio Vrančićevog poimanja jezika kao svojega, ili su njihove ideje odbačene ili nisu ni bile prihvaćene od Srba, a srpsku književnost na primjer Vuka Draškovića, Dobrice Ćosića, Simeja Lukina Lazića, Ljubomira Micića, Hrvati ne smatraju svojom. Iako su u svoju književnost uključivali ne samo srpsku povijest, nego i poljsku i osmansku, kao što je to činio Ivan Gundulić. A zapravo, srpsku književno-jezičnu tradiciju Hrvati nikada nisu ni ubaštinjavali kao svoju, slično je sa svetosavske strane gdje hrvatsku katoličku književno-jezičnu tradiciju nisu smatrali svojom niti su je ubaštinjavali. Danas Srbi pokušavaju ubaštiniti dubrovačku i dalmatinsku književno-jezičnu tradiciju kao svoju, iz nekoliko razloga, a jedan od njih je što bi bez nje, prema mišljenju srpskog lingvista Miloša Kovačevića, bili jedini narod u Europi bez dva stoljeća pisane književnosti. Drugi razlog je što Vuk Karadžić u 19. stoljeću, kako je to rekao srpski povjesničar književnosti Milo Lompar, objektivno odstranio srpsku pisanu književno-jezičnu tradiciju, pa moderni srpski jezik više ne sliči na srpsku pisanu književno-jezičnu tradiciju, nego jako sliči na hrvatsku pisanu književno-jezičnu tradiciju. Srbima ostaje činjenica da su pisali i čitali kao Srbi, a trebaju povjerovati da su govorili sličnije načinu na koji su pisali Hrvati. Ostaje im vjerovati da je njihov narodni jezik bio sličan onomu kako su pisali Hrvati. Vrlo ugledni i popularni srpski intelektualac nakladnik, publicist i geopolitičar Dejan Lučić ustvrdio je da kada bi došao svetitelj Sava, da bi Srbi po jeziku mislili da je Bugarin. Zamislimo Srbina koji govori kao što je pisao Gundulić ili Držić, nije baš to lako zamisliti, a s druge strane i danas u Dalmaciji možemo čuti Hrvate koje možemo zamisliti da tako govore, a da ih pritom smatramo svojim Hrvatima. Kao što je Ruđer Bošković za hrvatske vojnike napisao, moji Hrvati. A iste 1757. u pismu bratu Bartolomeju na talijanskom jeziku, prošlo je prekjučer ispod gradskih zidina 1200 Hrvata, jutro s 1000, one sam gledao sa zvijezdarnice velikim durbinom, a ove druge da ih vidim, izvezao sam se u kočiji i pozdravio sam časnike, tu koristi hrvatski pozdrav, dobar put i sreću. Odgovorili su sluga ponizni. Što tu onda ostaje od tobožnjeg srpstva Dalmacije, pa i srpstva predosmanske Bosne i Hercegovine po jezičnom i kulturnom kriteriju? Ivan Belostenec rodom iz Varaždina, koji je bio iz reda Pavlina, napisao je Gazofilacijum koji je objavljen nakon njegove smrti 1740. Svoj jezik je zvao lingua ilirika, za koji smo već vidjeli da se koristio istoznačno s nazivima hrvatski i slovinski. Tako vidimo da je Sklavonikus definirao kao slovenski jezik, a Slavoniju kao slovenski orsak, kao što je Dalmaciju definirao kao dalmatinski orsak, a Dalmatikus po dalmatinski mu se valjda odnosi na jezik po dalmatinski, Kroaciju kao hrvatski orsak, hrvatsku zemlju, i kraljevstvo pisano velikim početnim slovom. Kroata mu je Horvat i Hervat. Iliriju je definirao kao slovenski orsak i kao Sklavoniju.
Koristio je Vrančićev i Mikarin riječnik te njihove riječi označavao kao dalmatinske, a posebno je označavao i slavonske riječi. Taj riječnik prikazuje leksik kajkavske pismenosti, a ne zanemaruje dakle ni čakavsku ni štokavsku pismenost. Bio je dakle naddijalektalan i htio je okupiti što je više moguće. Na naslovnici vidimo da prepoznaje Trojedino kraljevstvo, Regnorum Dalmatije, Kroacije i Slavonije. Malo ispod piše Suprimo Regni Kroaci. Srbiju kao Serbiju gleda odvojeno, kao kraljevstvo Rašku, a tu se može vidjeti što bi etimološki mogla značiti Srbija, Servilikova, Srvas i Serbio. Ovdje vidimo da je za kratice definirao Dalmatike, Sklavonike, Kroatike i Turkiko-Sklavonike. Koristi u uvodnom dijelu nazive dalmatinski, slavonski, hrvatski i ilirski etnonim. 1665. Dubrovački plemić i pjesnik Vladislav Menčetić u Trublji Slovinskoj kaže u čast Petra Zrinskog, od ropstva bi davno u valih potonula Italija, o hrvatskih da se žalih more otmansko ne razbija. Tu nam pjesnik govori da bi Italija bila porobljena da Osmanije nisu razbijale zube u hrvatskoj Dalmaciji. Od 1645. do 1717. Venecija je vodila tri oslobodilačka rata kojima je proširivala svoju vlast na nova područja. U posljednjem ratu uspostavljena je granica koja će do danas predstavljati granicu između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Tada je postojala i Dubrovačka republika, koja se željela zaštititi da ne bude okružena od Mletačke republike na svim stranama, tako su radili na tome da na kopnu graniče s Turskom državom. U tome ih je podržavala Austrijska monarhija jer je smatrala da se Venecija nema prava širiti na račun srednjovjekovnog područja Hrvatske države, područja koja su Habsburzi dobili kao hrvatski kraljevi. Tako danas imamo kopneni prekid Hrvatske države u Neumu. Prostor koji je osvajala Venecija sadržavao je katolike, pravoslavce i muslimane, muslimani su se povukli u Tursku državu, a kršćani su dolazili u Dalmaciju iz unutrašnjosti Bosne. To je bilo razdoblje kada su se kršćani bunili protiv Turske države. U prostoru Dalmacije nije bilo puno mjesta za to stanovništvo, tako da je ono bilo prebacivano u mletačke prostore izvan Dalmacije. Pravoslavlje se u Dalmaciji širilo turskim osvajanjima, a Turcima su trebali pokretljivi stočari, a ne seljačko-srpsko stanovništvo, tako da je to stanovništvo bilo pretežno vlaško. Iako je među tim stanovništvom vjerojatno bilo i Srba koji su se naučili vlaškim stočarskim poslovima, ali većina je bila vlaškog podrijetla. Uspostavom Pečke patrijaršije 1557. na te pravoslavne vlahe i Srbe Srpska crkva će prenositi ideje o srpskoj državi. Treba znati da je pravoslavlje u Osmanskom carstvu bilo privilegirano, jer su Osmanije Srpsku crkvu mogli lakše kontrolirati, a i car je uvodio Pečkog patrijarha u službu, a suprotno tome Turci su na papu gledali kao na glavnog neprijatelja do kojega nisu mogli u Rim. Krunoslav Draganović je pisao o tome kako su katolici uslijed takvih uvjeta prelazili u Osmanskom carstvu na pravoslavlje. Pođimo na pravoslavno pitanje prije 1645. Otkuda pravoslavci u Dalmaciji? Što se tiče pravoslavaca ili vjernika bizantskog obreda u Dalmaciji, oni su prvotno bili Grci. 1645. na području Mletačke Dalmacije od vjernika bizantskog obreda nalazile su se samo tri grčke kolonije, u Zadru, Šibeniku i Hvaru. To su bili stradioti, zapravo vojnici koji su bili Grci, a dovela ih je Venecija zajedno s njihovim obiteljima sa grčkih posjeda, radi obrane obalnih posjeda od turskih napada s mora. Iako, među njima nisu bili isključivo vjernici bizantskog obreda, nego je među njima bilo i vjernika latinskog obreda ili katoličkog. Tim Grcima su dodijeljene katoličke crkve, u Zadru crkva Svetog Ilije, u Šibeniku crkva Svetog Julijana i u Hvaru crkva Svete Venerande. U svakoj od crkava je ostavljen jedan oltar za latinski obred. Tu se vidi tolerancija katolika prema pravoslavnima. Naime, pravoslavni su bili isključivi prema latinskom obredu, a katolici su na saboru u Firenci 1439. jasno razgraničili obred od pripadnosti nekoj crkvi, a prilikom sklapanja unije zahtijevali su da bivši pravoslavci u katoličkoj crkvi zadrže svoj obred. Pravoslavni Grci tu su se podložili latinskim biskupima, ali su zadržali i veze s pravoslavnom hijerarhijom, pa su zapravo bili pod dvjema jurisdikcijama. Arhipiskop Melecije Tipaldi je konačno 1690. prihvatio uniju s katoličkom crkvom. I tek u 18. stoljeću u tu grčku zajednicu počinje ulaziti slavenski elementi, kojeg bi modernim jezikom mogli nazvati srpskim elementom.
Srpski element ulazi u tu zajednicu iz Pečke patrijaršije koja je bila pod Turcima. Ali ipak će do kraja Mletačke republike okosnicu tih zajednica činiti Grci. Čak i prije 18. stoljeća za vrijeme Kandijskog rata koji je trajao od 1645. do 1669. kršćani su iz Bosne dolazili u Dalmaciju, a međutim kršćanima je bilo i pravoslavaca. I u dalmatinsko zaleđe, Bosnu i Hercegovinu, pravoslavlje je došlo sa Osmanlijama, pa tako i u Dalmaciju. Tu ne treba miješati slavensko stanovništvo s Vlasima, koji je i u Dušanovom zakoniku bio odvojen etnicitet, a i u moderno doba se dio srbijanskog stanovništva izjasnilo Vlasima, da je Dušanova država opstala umjesto da se raspala pod udarom Turaka. Vjerojatno bi došlo do potpune asimilacije Vlaha u Srbe, kao što su Vlasi u Hrvatskoj državi asimilirani, kao malobrojni etnicitet, u Hrvate. Osim toga, na pravoslavnim prostorima prilikom raskola kršćanstva vlaška populacija bila je brojnija nego na katoličkoj strani. Vlasi su kao nomadski stočari zamjenjivali Turcima stočare iz Male Azije, koji su se nazivali Juruci, i s vremenom su ih potpuno zamijenili. Vlasi su svoje privilegije u Osmanskom carstvu izgubili nakon Mohačke bitke 1526. pa su uskočili u područja i ponudili usluge kršćanskim vladarima, kako bi se usput mogli osvetiti Turcima za gubitak privilegija, a većina Vlaha je ostala na turskoj strani. Slavenski element je počeo dominirati kod Vlaha, ali možemo slobodno reći da je među njima bio prisutan i romanski element, jer je još u 16. stoljeću geograf Negri zapisao da u dalmatinskim brdima žive snažni ljudi koji govore iskvarenim latinskim jezikom i da za sebe uporno tvrde da potječu od Romana. Njihov osjećaj da pripadaju Romanima nije se ugasio ni u 17. stoljeću, ali prema Lusiusu samo u rijetkim slučajevima se ondje susretao vlaški jezik. Kod Hrvata su iznimci bili Čiribirci, Čičiri i Istro-Rumunji, koji se pojavljuju u 14. stoljeću, a brojnija populacija dolazi u Istru krajem 15. ili početkom 16. stoljeća. Po UNESCO-u ih još ima od 500 do 1000. Po Domagoju Vidoviću to su u jezičnom smislu Vlasi koji se nisu asimilirali. Što se tiče naziva Morlak, Mlečani su sve kršćane duž Jadranske obale nazivali Morlacima u 17. i 18. stoljeću. Osim grčkih pravoslavaca u prethodno navedena tri slučaja bilo je i drugih zabilježenih dolazaka pravoslavaca u Dalmaciju. Epifanije Stefanović dolazi sa 15 krčkih kaluđera u Mletačko područje, o njemu prije njegovog dolaska ne znamo ništa pouzdano. Već navedeni Nikodim Milaš sklon izmišljotinama o Dalmaciji tvrdi da nije ni postojao, a srpski povjesničar Ilarion Ruvarac je stajališta da je Epifanije povijesna ličnost. Dakle, ono za što postoje dokazi za Milaša ne postoji, a ono za čega nema dokaza za Milaša postoji. 1. studenog 1648. Epifanije stupa u uniju s katoličkom crkvom, o čemu su sačuvani dokumenti. U to vrijeme osim njega tu imamo i pečkog patrijarha Pajsija Janjevca, koji je bio sklon ideji unije. Ipak nakon 1649. više nema spomena o Epifaniju niti o njegovoj uniji s katoličkom crkvom. 15 krčkih kaluđera koji su pristupili uniji nakon 1660. iskazuju nezadovoljstvo unijom jer nisu dobili smještaj koji su očekivali. Tamo gdje se razvrgavala unija bili su najaktivniji upravo kaluđeri, a to se bez sumnje dogodilo i u ovome slučaju. Povijesni je kuriozitet da je UDBA za vrijeme komunizma dokumentirala da je srpske sveštenike najlakše pridobiti materijalnim sredstvima, a da kod katoličkih to ne igra bitnog utjecaja. O tome je pisao Josip Jurčević u knjizi iz 2021. o komunističkom teroru i mučeništvu crkve. Vratimo se nazad, sjedinjen je bio i episkop Nikodim Busović, koji nije imao jurisdikciju nad tri grčke zajednice u Zadru, Šibeniku i Hvaru. Busović je zbog krivovjerja dabrobosanskog mitropolita Atanasija tražio obrasce iz Venecijena, citat, bosanskom ilirskom jeziku, lingva ilirika bosnese. Protiv Busovića je bio i srpski patrijarh Arsenije Crnojević. I neki dalmatinski kaluđeri bili su protiv njega, na primjer Arsenije. Busović je bio vjeran uniji, o čemu svjedoči činjenica da je uzeo srušeni manastir koji je obnavljao, umjesto živih manastira u Krki ili u Krupi, a nije se mogao osloniti ni na latinske ni na pravoslavne biskupe u Dalmaciji, iako se latinski biskupi nisu usudili javno govoriti protiv Busovića sve do 1703. do dolaska providura Ema koji je bio više katolik nego političar. Na kraju se Busović okrenuo Arseniju, a krčki arhimandrit Josif piše da je 1695. Busović prešao na pravoslavlje, priznajući ga episkopom Dalmacije.
Dakle, Busović je šetao između pape i Pečkog patrijarha. Propala je i Busovićeva unija i Epifanijeva unija, a nova unija nije ostvarena sve do kraja Mletačke republike. Stefan Ljubibretić se htio nametnuti kao dalmatinski episkop, ali je Mletačka država njegovo imenovanje poništila 1720. uz obrazloženje da ga je imenovala neprijateljska turska država, a tu odluku nije htio provesti dalmatinski generalni providur Alvise Mokenigo. Nadbiskup Vicko Zmajević je oštro istupio protiv imenovanja Stefana, bio je osobito oštar protiv srpskog pravoslavlja. Nakon toga su Stefana ipak sklonili. Vicko je nećak Andrije Zmajevića. Andrija je bio primas Srbije postavljen od Vatikana koji je u Srbiji trebao provesti katoličku obnovu. Autor je knjige Crkva Slovinska i izdao ju je za Srbe na ćirilici, a i na latinici za svoj kraj. Naziv Slovinska je hrvatski izraz. Iz njegove obitelji je i Matija Zmajević koji će postati utemeljiteljem Ruske mornarice. Imaju videi na mojemu kanalu o tim Zmajevićima. Nadalje, sredinom 18. stoljeća stvorena je tjesna veza između grčke zajednice Svetog Jurija u Veneciji i dalmatinskih pravoslavaca. Imali su zajednički interes da dobiju poglavara svojega obreda. Htjeli su imenovati benkovačkog paroha Simeona Končarevića. Iza leđa mletačkih vlasti u tajnosti je rukopoložen od dabrobosanskog mitropolita Gavrila taj Končarević, što je bilo neprihvatljivo i dijelu dalmatinskih pravoslavaca gdje se lažno predstavljao kao benkovački paro, a nakon što je mletačka vlast to saznala pa je osujetila plan da ona odobri imenovanje episkopa gdje bi se Končarević pojavio kao episkop. Mletačka vlast zatim je 1753. naredila njegov izgon iz Dalmacije zbog njegove protupravne i nekanonske episkopske posvete. On je otišao s većom skupinom pravoslavnog naroda u Rusiju. Do kraja Mletačke republike pravoslavci nisu dobili svojega episkopa. Vodeću ulogu za pravoslavce igrao je Nikano Rajević, koji je 1751. imenovan episkopskim namjesnikom, a tako je pravoslavlje dobilo jedan vid autonomije u Dalmaciji iako bez potpune hijerarhije u vidu episkopa ili mitropolita, jer se katolički biskupi Nikanoru nisu miješali u posao. 1661. izdan je putni tovariš Ane Katarine Zrinski kojega je priredila u Ozlju, a objavila u Veneciji, gdje je jezik nazivala hrvatskim. Naslovnicu vidimo na ovoj slici. 1673. u Vrbovcu, Marija Sofija Lobl, udova grofa Nikole Zrinskoga u ovome proglasu daje pravice vlaškim i slovenskim slobodnjakom grada Vrbovca, a tu spominje kraljevstvo Dalmacije, Kroacije i Slavonije. U proglasu prilikom obraćanja Vlasima i Slovencima koristi latinski i hrvatski. Julije Balović iz Perasta, hrvatski je pomorski kapetan i pisac kroničar. Jedan od najpoznatijih odvjetaka obitelji Balović iz Perasta u Boki Kotorskoj. Pokazujući zanimanje za književnost, znanost i jezik, postao je autorom dvaju pomorskih priručnika dovršenih u Veneciji s istim naslovom Pisarske vježbe koje je napisao Julije Balović Peraštanin iz 1693. A to dijelo sadrži i usporedni riječnik talijanskog, hrvatskog, grčkog, albanskog i turskog jezika, od kojih je najcjelovitiji italijansko-hrvatski riječnik i jedan od prvih te vrste u nas. U Balovićevim riječničkim priručnicima jasno se poistovjećuju pojmovi hrvatski i slavenski. Tu vidimo i nazive mjeseci prevedene s talijanskog na hrvatski, kolovoz, rujan, listopad, studeni, prosinac. Prema Toniji Andrić, jedan od najstarijih grbova je grbovnica Matijaša Korvina gradu Varaždinu iz 1464. pa grbovnica Kraljevine Slavonije iz 1496. i na kraju prvi poznati hrvatski grb u vidu crveno-bijele šahovnice iz 1527. iz isprave Cetinskog sabora. Mate Božić i Stjepan Ćosić u monografiji Hrvatski grbovi geneza, simbolika, povijest obradili su pitanje hrvatskih povijesnih grbova. 1701. pojavio se prvi hrvatski grb koji ima šestokraku zvijezdu i polumjesec. Taj grb se povezivao s nazivom ilirski, ilirikum, grb Ilirije. Naime, krajevi na koje se taj heraldički motiv u kontekstu hrvatskih zemaljskih grbova izvorno odnosio nisu bili ni srednjovjekovno kraljevstvo Hrvatske i Dalmacije, niti široka europska prostranstva slavenskog govornog područja, nego imaginarna zemlja zvana Ilirija tijekom ranoga novog vijeka. Točnije, riječ je o području takozvanog obnovljenog Ilirskog carstva, prema uzoru na pokrajine zvane Ilirskim imenom u Antici, koje je trebalo biti formirano krajem 16. stoljeća i početkom 17. stoljeća na tlu jugoistočne Europe eventualno oslobođenom od Turaka.
Danas se nalazi na prvom mjestu u službenom hrvatskom grbu, nakon kojeg slijedi Dubrovački, pa Dalmatinski, Istarski i Slavonski. Prije toga prvog hrvatskog grba sa šestokrakom zvijezdom i polumjesecom, postojao je grb sa crveno-bijelim kvadratićima, na primjer u jednom njemačkom grbovniku iz 1479. Primjeri tih grbova se vide na ovim slikama. Grbovi sa crveno-bijelim kvadratićima tu su prilično zastupljeni. Postoji i fojnički grbovnik koji je tako nazvan jer se čuva u fojnici u Bosni i Hercegovini. On bi mogao biti iz prve polovice 17. stoljeća. Na njemu kao da govore ideje Fausta Vrančića jer se na njemu nalazi Sveti Jeronim, a poslije njega grb koji obuhvaća područje za koje je Vrančić u jednom dijelu na temelju utjecaja Svetoga Jeronima smatrao da živi narod koji govori istim jezikom, a to su Makedonija, Slavonija, Bosna, Bugarska, Dalmacija, Srbija, Hrvatska, Raška, Primordija, s dodanim carskim dvoglavim orlom. I Mavro Orbini je u svojemu dijelu iz 1601. pisao povijest Slavena smatrajući Slavene jedinstvenim narodom, tu imenuje Dalmaciju, Hrvatsku, Bosnu, Srbiju, Rašku i Bugarsku, što se vidi na ovoj slici. Dalmacija mu je na prvome mjestu, a sjetimo se da su Faust Vrančić i drugi europski intelektualci držali dalmatinski idiom najuglednijim. Među obiteljskim grbovima u fojničkom grbovniku od njih oko 129, sedam je onih s oznakom modernog hrvatskog grba sa crveno-bijelim poljima. Mile Bogović se u knjizi iz 2017. naslova Srpsko pravoslavlje i svetosavlje u Hrvatskoj u prošlosti i sadašnjosti pozabavio religijskom pripadnosti stanovništva u Dalmaciji. Kasnije ćemo iznijeti podatke za drugu polovicu 18. stoljeća za koje postoje popisi, a prije toga ćemo iznijeti procjene Mile Bogovića o religijskoj pripadnosti stanovništva Dalmacije do sredine 18. stoljeća. 1650. Dalmacija je imala 50.000 stanovnika, od čega od 5 do 7.000 pravoslavaca. 1685. je imala 80.000 stanovnika, od čega 13.000 pravoslavnih. 1718. imala je 180.000 stanovnika, od čega od 10 do 13.000 pravoslavaca. Za 1761. je dostupna evidencija stanovništva po religijskoj pripadnosti. To je popis dostupan u Mletačkom državnom arhivu u Veneciji. Na tom popisu se za Dalmaciju po gradovima navodi 190.000 katolika i 30.000 pravoslavaca. Popis za Dalmaciju iz 1771. daje broj pravoslavaca od 38.500, popis iz 1781. od 52.000 pravoslavaca, 1835. broj pravoslavaca je 46.800, a 1861. 58.000. Prema tome u Dalmaciji je dominiralo katoličko stanovništvo. 1705. izdana je Lučijeva vjerska knjiga Pokrepljenje umirućih, napisana na način na koji se govori u Splitu, a jezik se naziva slavnim jezikom. Autor kaže da je knjiga napisana iz latinskog jezika u naš slavni jezik. Citirajmo, govorim pak u ovi knjiga po oni način, kako se govori u državi Splitskoj. Zato znam da neće ju svakome ugoditi, jer se u Bosni govori na jedan način, u Dubrovniku na drugi način, u Istri na treće, u Poloniji i Moskovu po četvrti, završen citat. Već je iz citiranog vidljivo da je ovaj jezik iz 1705. sličan suvremenom hrvatskom jeziku, a njime se govorilo u tadašnjoj Splitskoj državi. Na ovoj slici, što je možda novije izdanje, se jezik u tome dijelu naziva hrvatskim. Na posljednjem listu latiničkog izdanja Budinićeva ispravnika za jereje izdanog u Mlecima 1709. otisnuo je knjižar mali katalog pod naslovom Broj knjig hrvatskih imenovanih odzdola, nahodi se u butigi Bartula Oči knjigara na rivi od Hrvatov. Kraljićeve pak pri bogoljubne molitve izlaze 1734. u Bnecih na rivi Slovinskoj. Tako se i riva Dejskijavoni mogla prevoditi na dva načina, kao hrvatska riva i kao slovinska riva. Među knjigama hrvatskim koje Očči nudi na prodaju nalaze se dijela Marulićeva, Lucićeva, Hektorovićeva, Kanarutićeva, Ranjinina, Barakovićeva, Gundulićeva, Đurđevićeva. Doista je tu sav Nalješkovićev, narod Hrvata, ali i Vetranovićev, slovinski Kotar Vas. Od renesansnih vremena nije se dakle, što se naziva jezika i naroda tiče, ništa bitnoga promijenilo. Jedna od Oččijevih knjiga nosi naslov Način za moći naučiti jedan putnik latinin slovinski jezik, a Hrvat italijanski.
I to sasvim očito pokazuje kako je zamjenjivost dvaju naziva, hrvatski i slovinski, ostala živa. Ona je to bila još na prijelazu iz 18. u 19. stoljeće. Ovdje vidimo dokument iz 1713. kojim Karlo IV., car Svetog Rimskog carstva, izdaje pragmatičnu sankciju u kontekstu Habsburških zemalja, gdje navodi Austriju i Kraljevinu Mađarsku, Hrvatsku, Dalmaciju itd. Franjevac iz Ljubuškog Lovrositović 1727. zove jezik svog dijela hrvatskim. Dijelo piše Vicku Zmajeviću. Vidimo ovdje originalnu naslovnicu toga dijela. U ilirsko-talijanskoj gramatici iz 1742. autor za sebe piše da pripada narodu Hrvata, govori o svojemu jeziku koji naziva hrvatski, verba haruatski. To se vidi na ovoj slici. Na ovoj slici gledamo somborski grb iz 1749. gdje vidimo dalmatinski, hrvatski i slavonski grb. Sombor je danas u Srbiji. Filip Grabovac u svojemu dijelu Cvit razgovora naroda i jezika iliričkoga aliti arvatskoga iz 1747. godine izrazito se oštro obrušio na nepravednost i štetnost mletačke uprave u Dalmaciji, bio je u mlecima zatočen u zloglasnoj tamnici Soto, a njegova knjiga i sva rukopisna ostavština nakon toga je zaplijenjena. Vidimo dakle kako je završio pisac koji je rekao da piše hrvatskim jezikom i koji se u Dalmaciji protivio mletačkoj politici. Franjevac Bernardin Pavlović iz Dubrovnika, reda Svetoga Frančeska, provincije Svetoga Otkupitelja u Dalmaciji, izdaje dijelo Pripravljenje 1747. a svoj jezik na naslovnici naziva horvatskim jezik, o svećenicima govori kao o svećenicima hrvatske ruke, piše ga za ljude koji se latinskim jezikom ne služe. Jezik zove i naš jezik, a odmah u istoj rečenici taj naš jezik naziva hrvatskim. 1750. u Mletačkom proglasu za Dalmaciju i Boku Kotorsku pisan talijanskim i hrvatskim jezikom piše da će proglas biti razglašen i tumačen u hrvatski jezik. Andrija Kačić Miošić, rođen u Bristu kraj Makarske, hrvatski je franjevački epski i vjerski pisac. Širu slavensku i svjetsku slavu stekao je svojim Razgovorom ugodnim naroda slovinskoga iz 1756. te Korabljicom iz 1760. Kačiću su Kotori perastu Boki Kotorskoj hrvatski. Na internetu se može pronaći i pretraživati knjiga Andrije Kačića Miošića Razgovor ugodni naroda slovinskoga, gdje se može pretraživati spominjanje hrvatskog, dalmatinskog i srpskog imena. To vidimo ovdje na videu, a priložiti ću poveznicu u opisu videa. U knjižici tiskanoj 1782. čuvanoj u Franjevačkoj knjižnici u Makarskoj je sljedeća pjesma, Šemlup čine makarska gospoda, od arvatskoga slavnoga naroda, Šemlup čine konje igrajući, a skopljima alku striljajući. Evo njim poštenja i dara, gledati ih priče knez od fara, a od sinja gospoda sinjani, iz Omiša mladi omišani. A s krajine imoćana kita i vlastela od kašteli Splita, svi kolici ljudi izabrani, trču gledat tko su makarani. Dakle imamo gospodu u Makarskoj koji su podrijetlom od slavnoga hrvatskoga naroda. 1783. je izdana slovnica objavljena u Varaždinu, gdje je jezik nazvan hrvatskim, za koju se pretpostavlja da je objavljena u Varaždinu 1783. Objavljena je anonimno, a bilo je vjerovanje da je autor katolički svećenik Ignacije iz Kotoribe, to je prva kajkavska gramatika. Tu vidimo da se nije samo dalmatinski idiom nazivao hrvatskim, nego i kajkavski idiom. Ovo je bilo oprimjerenje toga, a u ovome radu autora iz Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje iz 2009. godine su nazivi povijesnih dijela s hrvatskim etnonimom, to su gramatike i pravopisni priručnici. Dominik Graf Teleki u 18. stoljeću piše da su Hrvati većim dijelom katolici, a da manjim dijelom, i to graničari, pripadaju Grčkoj crkvi. Dijelu naroda u Otočaškom, Ličkom, Slunskom i Ogulinskom okrugu pripada ime Vlah, no u jeziku uopće nema sličnosti s Vlasima, već da je riječ o Hrvatima. Vlasima ih zovu jer Hrvati grčki zakon zovu Vlaškim i jer su Talijani već u stara vremena Vlasima nazivali stanovnike Gorja od Senja do Novigrada. Hrvatski jezikoslovac Mario Grčević u dijelu Jernej Kopitar kao strate Karadžićeve književno-jezične reforme, Filologija, 2009. od 1 do 5, piše o pokušaju, pod kraj 18. stoljeća, uvedbe riječnika dubrovačkoga franjevačkoga leksikografa Štulija, Stulića, u srpske škole u Banatu i drugim dijelovima sadašnje Vojvodine, te općenito među Srbe u Austrijskoj monarhiji,
čemu su se srpski predstavnici žestoko odupirali, tvrdeći da im se time nameće hrvatski jezik. Stulićev je jezik štokavsko-jekavski na latinici, te da bi po njima takav ričnik bio pogodan jedino za, citirajmo, Hrvate i Dalmatince. Jasno odbijaju ne samo latinicu, nego i štokavsko i jekavski jezik kakav je oblikovan u hrvatskoj sredini. Prikaz toga dao je srpski kulturni djelatnik Đorđe Magarašević u letopisu Matice Srpske iz 1898. što donosimo u preslici izvornika. Citirajmo Đorđa, srpski narod bi ovakovim rečnikom zaboravio po vremenu čitati svoje knjige. Morao bi učiti latinski, mađarski, hrvatski i uopće svaki jezik koji mu je u susjedstvu, te bi izgubio svoju narodnost. S tim bi dakako moralo uginuti i obeležje toga naroda, kojega je vekovima delilo od tolikih drugih naroda, završen citat. Dakle, osjećali su da bi se prihvaćanjem riječnika ovoga Dubrovčanina odrekli svoje srpske narodnosti. Kao da slušamo srpskog lingvista Miloša Kovačevića iz 21. stoljeća oko pojave odbacivanja ćirilice i prihvaćanja latinice među Srbima. Za usporedbu, dok su Srbi odbijali srpsku reformu koja je dovela do modernog srpskog jezika, kajkavski Hrvati i dubrovački Hrvati su se borili za reformu koja je dovela do modernog hrvatskog jezika. 1804. izdan je talijansko-hrvatski riječnik gdje se hrvatski jezik naziva hrvatski. To se vidi na ovoj slici. 1808. izdana je knjižica talijanske gramatike za djecu, koja govore jezikom kojim se govori u Ugarskom i Istarskom primorju, jezik se i na naslovnici i kasnije u tekstu naziva hrvatskim. 1810. Joakim Štuli Raguzeo, poznati dubrovački leksikograf, piše, za ilirski jezik, ilirike je slovinski, hrvatski, harovatski, horvatski. 1810. Jernej Kopitar koji je u Slovence htio uključiti kajkavske Hrvate je udario krmom u rivu, jer nije znao da kajkavske Hrvate, i kraj sve njihove jezične bliskosti Slovencima, s Dalmacijom veže, bratska i mistična ljubav, fraternus et mysticus amor, kako je 1832. pisao kajkavac Ivan Derkos, koji je presjekao raspravu o odabiru baze za hrvatski standardni jezik, i to knjigom naziva, Duh zaštitnik domovine nad svojim usnulim sinovima. Rodoljubivi list za stanovnike Kraljevstva Hrvatske, Dalmacije i Slavonije kao poticaj za njegovanje jezika svojih otaca. Dakle, za bazu hrvatskog jezika izborili su se Dubrovčani i kajkavski Hrvati. Kopča između Dalmatinaca i kajkavskih Hrvata bila je što su se dalmatinske crkvene knjige u sjevernoj Hrvatskoj stilizirale na kajkavski dijalekt i čitale, tu kopču je otkrio Vatroslav Jagić. Marko Bruerović, pohrvaćeni dubrovački Francuz, piše u pjesmi Satira oko 1820. Ti koji dni traješ i noći knjige promećeš, pomnivo tražeći slovinskoga naroda slave. Bili utrok men po sreći dokazati znao spivnice jer svako doglasovita pregata slavne bi se slatko hrvatske odreko starine. Jer čupa od župskijeh do najponosnije vladike stidi se svaki jezik slovinski čisto govoriti. U dijelu Marija Grčevića ime Hrvat u etnogenezi južnih Slavena iz 2019. izdano u Dubrovniku, koje temeljno za ovaj video pa činjenice uzete iz njega nisu ni naznačene, opisuje situaciju u Dalmaciji i šire. 19. stoljeće je stoljeće rane slavistike, ideja je bila sve štokavce proglasiti Srbima po jezičnom kriteriju. Europski slavisti, Jakub Grim, Josip Dobrovski, Vuk Stefanović Karadžić, Ilija Garašanin, Josip Šafarik udarali su krmom u rivu. Tako Jakub Grim želi da su svi štokavci Srbi, a kaže, citat njegove izjave iz 1824. Ni turski, ni ilirski, ni hrvatski Srbin ne želi se zvati Srbinom, završen citat. Dobrovski 1842. Nijedan Bosanac neće se zvati Srbinom, a isto vrijedi i za Dalmatince, no može li se zbog toga reći da oni nisu Srbi, završen citat. Ivan Franjo Jukić 1847. citat, već dvije godine, otkako se ja bavim među prostim narodom u Bosni, dobro motreći na sva ona, koje se toga naroda tiču, ja sam mnogo putovao po Bosni, a ili još nikad tamo ne čuv za srpski narod, niti za srpski jezik. Tamo sve ide po bosanski i naški, a Srblje i dan današnji u Srbiji stanujuće, nazivlju prosti Bošnjaci racima, završen citat. Ilija Garašanin 1843. citat, na istočnog veroispovedanja Bošnjake veći upliv imati, neće biti za Srbiju težak zadatak, završen citat, Grčević iz toga izvodi zaključak da se po mišljenju Garašanina pravoslavni u Bosni nisu nazivali Srbima.
Josif Šafarik Dalmatince i Bosance samorazumljivo ubraja u Srbe, no ističe da je u njih rasprostranjeno hrvatsko ime, citat, narodno ime Hrvati prostire se daleko izvan granica koje smo odredili hrvatskom narječju, jer se žitelji Istarskog poluotoka, počevši od rijeke Raše, zatim žitelji cijelog Primorja i njegova otočja, sve do rijeke Cetine, čak do same Neretve pa odatle prema istoku u Tursku Hrvatsku, zovu sve do danas kako su se zvali i u vrijeme Konstantina Porfirogeneta, Hrvatima. Od nas su prema glavnim obilježjima svojih narječja pribrojani u Srbe. Čak i 1900. godine Frano Supilo primjećuje da među prostim seljačkim pravoslavnim stanovništvom srpsko ime nije uhvatilo korijena, jer oni premda govore da su srpske vjere, kažu da hrvatski govore. Petar Petrović Njegoš je 1848. podrazumijevao da su pravoslavni vojnici Bana Josipa i Jelačića Hrvati. Izvješće tajnog agenta Pelenca iz 1811. i francuskog generala Marmonta bilo je istovjetno ovom Njegoševom mišljenju. Kćerka Josipa Runjanina posvjedočila je da se on premda pravoslavne vjere priznavao vazda Hrvatom. Jedan od takvih je bio i ostao Petar Preradović. Kasnije i pravoslavni Svetozar Borojević, koji je žalovao što mu je bilo zabranjeno nakon 1918. vratiti se u svoju rodnu Hrvatsku, a i smetalo mu je što ga nazivaju Južnim Slavenom. Povijesni je kuriozitet da je u nezavisnoj državi Hrvatskoj u Drugom svjetskom ratu bilo 13 generala koji su bili pravoslavci, a glavar glavnog stožera oružanih snaga nezavisne države Hrvatske bio je pravoslavac Đuro Vitez Grujić, koji je nakon što je osuđen na smrtnu kaznu na sudu izjavio, ponosan sam što sam pripadnik te vojske, jer iako sam pravoslavne vjere, ipak sam bio i jesam Hrvat. Sve ih je pobrojao i opisao kako su skončali Davor Domazet Lošo u svojoj knjizi Hrvat jest ratnik. Ruski povjesničar i državnik Nikolaj Pavlišćeva u svom dijelu Geografija Pavlišćeva, tiskanom 1847. na 56. stranici piše, Dalmacija, 240 kvadratnih milja i 406 tisuća stanovnika Hrvata, vjere katoličke. Preživjele su još na otocima crkve, gdje se misa služi na slavenskom, glagoljskim pismom. Industrija se sastoji od dostave kruha na svojim brodovima. Četiri kraja ili kotara, zadarski, splitski, dubrovački, kotorski, kraj citata. Ruski povjesničar je jasan, hrvatski su kotari zadarski, splitski, dubrovački i kotorski, gdje žive Hrvati. U njemačkoj znanstvenoj knjizi izdanoj 1849. koja se vidi ovdje zajedno s izvornim tekstom, piše, za ilirski i hrvatski jezik potrebno je poznavati izvrsno dubrovačko-dalmatinske književnike 16. i 17. stoljeća, na primjer Gundulića, Palmotića, Zlatarića, Đorđića, a za srpski jezik poznavanje razlika između temeljnog jezika i crkvenoslavenskog koji se održava u liturgiji, nadalje poznavanje njegovih najstarijih jezičnih spomenika, to jest srpskih. Povelja tiskanih u Beogradu i zakonika Stefana Dušana, završen citat. Crvenom crtom je označen hrvatski jezik, dubrovačko-dalmatinski također crvenom crtom, dubrovački pisci plavom crtom, srpski crkvenoslavenski ljubičastom, a posljednji dio za srpske povelje i zakonik Stefana Dušana zelenom crtom. Dakle, očito je da su intelektualci koji su bili autori ovoga teksta jasno prepoznavali razlike u srpskom i hrvatskom pisanom korpusu i razlike u jezicima. Dubrovačka i dalmatinska književnost po njima pripada hrvatskom korpusu. Srpski povjesničar i pravnik, profesor Baltazar Bogišić u svom dijelu Narodne pjesme, iz starijih, najviše primorskih zapisa, iz 1878. piše sljedeće, i sada u dubrovačkome narječju ima ostataka čakavštine, a nije odveć davno bilo, kad se o današnjim čistoštokavskim dubrovčanima bilo moglo kazati da su čakavci. Možda ne bi bilo trudno dokazati to isto i za primorske Bokelje. To ipak po našemu mnijenju još ne znači da su time Dubrovčani i Bokelji od Hrvata postali Srbi, nego da su u njih po prirodnim zakonima razvitka jezika stare forme malo po malo i neopaženo iščezle, ustupivši mjesto novima. Ovdje vidimo austrijsku kartu iz 1851. U njoj su statistički podaci po raznim narodima, Nijemcima, Mađarima, Srbima, Bugarima, Hrvatima itd. Među statističkim podacima za Dalmaciju navodi se podatak da je u Dalmaciji 393 tisuće ljudi, od čega 378 tisuća Hrvata, a nema Srba. Prema mađarskim statističkim podacima iz 1867. to je knjiga na mađarskom jeziku,
na stranici 15 kao što ovdje vidimo, da u Dalmaciji ima 300 tisuća Hrvata, 82 tisuće Srba, a 21 tisuću drugih naroda. U ožujku 1861. u Splitu Mate Ivičević je tiskao knjižicu Vinac pisamah mirisa dalmatinskog, hrvatskog i slovinskog. U njoj piše, slavnom puku dalmatinskom od srca napijajući najprije društvo i pobratimstvo s braćom Hrvatima i Slavoncima, a zatime pridruženje sa ostalom braćom jugoslavenskom. Dalje piše, tko ti govori da smo Dalmatinci, a ne mari za jezik dalmatinski ili ti hrvatski, ne viruj mu. Tko ti govori da nismo Slavjani dok smo Dalmatinci, ne viruj mu. Tko ti govori da nismo Hrvati, jer nas je, s onu stranu 400 godinah, tudja nevira i nepravda od njih odcipila, ne viruj mu. Hrvati su starenjaci, a Talijani su dovedenjaci u kući dalmatinskoj, je li pravo i je li pošteno da zapreda dovedenjak starenjaku u kući njegovoj. Tko ti govori da su nas mlečići uljudili, zagladili, ne viruj mu, jer mlečići nisu nigda ništa učinili u Dalmaciji. Tko ti govori da naše pridruženje s braćom Hrvatima nije korisno i da nam je štetno, ne viruj mu. Tko ti govori da su Hrvati žirni povlastice kod nas, ne viruj mu. Hrvati bo žele da svaki nas, sa sobom vlada, niti je podobno da zaniču nami kod nas, što god sebe pitaju i brane za sve. Eto vrime si dočekao, koje te uoblašćuje odabrati odvitnika kod državnog sabora u Tvrdemu, premda gnidavome Zadru. Tamo će u dnevne potrebi biti razgovora i o našem pridruženju s braćom Hrvatima i Slavoncima. Mate Ivčević je pisao pjesme o Hrvatima, jedan stih je, s Hrvatim put je Dalmatinu, s njim nas druži, ti slovinski sinu. Ovdje vidimo putovnicu za vrijeme vladavine Franje Josipa I, gdje se vidi dalmatinski, hrvatski i slavonski etnonim. Takvu putovnicu je nosio i hrvatsko-američki znanstvenik Nikola Tesla koji je bio u dijelu Trojedine kraljevine sa hrvatskim etnonimom Kraljevina Hrvatska. Gledamo poziv na prvu dalmatinsko-hrvatsko-slavonsku gospodarsku izložbu iz 1864. Tu je Zagreb označen kao glavni grad Trojedine kraljevine te vidimo grb koji uključuje Dalmaciju, Hrvatsku i Slavoniju, kao i hrvatske nazive mjeseci, kolovoz, rujan i listopad. Na ovoj slici vidimo grb Croatia osiguranja koji u svojoj simbolici sadržava grbove Trojedinog kraljevstva, Dalmaciju, Hrvatsku i Slavoniju, a uz njega je i kraljevski grb javnobilježničkog ureda sa istom simbolikom, sve iz Austro-Ugarske koja je nastala 1867. Ruski povjesničar i etnograf, profesor Kazanskog sveučilišta Ivan Smirnov, u dijelu iz 1879. piše o pomorskoj moći Hrvatske kraljevine, citirajmo, s pripojenjem Dalmacije Hrvatska je morala dominirati na Jadranu. Još u 9. stoljeću, kako znamo, između Mletaka i Hrvatske bila je borba za prevlast na ovom moru. Ona se završila već, čini se, nesretno za Mletke, uz to piše, tada su, kad su Hrvati stavili pod svoju vlast svu dalmatinsku obalu i konačno odobrili svoje gospodstvo na Jadranskom moru, Mleci su morali očekivati još više prepreka za svoju trgovinu. Samo uništenje ovih prepreka moglo je slomiti pomorsku moć Hrvata. Ruski kartograf i etnograf, general ruske armije, Aleksandar Ritih, piše u svojem dijelu Slavenski svijet, u Varšavi 1885. na stranici 91, između primorskih gradova, koji su veoma uskoro potpali pod vlast Hrvata, izvanredne su, Raguzium ili Raguza, danas Dubrovnik, Trogirium ili Trogir, to jest Zadar. Od otoka, uključenih vrlo skoro u sastav Hrvatske kneževine, spominju se sljedeći, Arbo ili Rab, Vekla ili Kark također Kek, Opsara, sada Ozero. Mihail Petrov koji je umro 1887. ruski povjesničar i profesor, u drugoj knjizi Povijest srednjih vjekova, u dijelu 1, tiskanoj 1906. na stranici 124, piše, Hrvatska zemlja sastojala se od dva dijela, primorskog i zapadnog, osutog starim latinskim gradovima, kao Zadar ili Zara, Dubrovnik ili današnja Raguza i tako dalje i zbog toga naseljenoj napola Romanima ili kako su ih zvali Slaveni, Vlasima, i unutarnjeg ili istočnog. Dijela sa čisto slavenskim stanovništvom, nasuprot trgovačkim i industrijskim dalmatincima većinom poljodjelnim. Josip Pervolf, češki povjesničar i etnograf, profesor na Varšavskom univerzitetu, umro 1891. piše, samo u dalmatinskim gradovima, većinom u Dubrovniku, u ovoj kruni gradova slovinskih ili hrvatskih, književnost je pronašla svoj zaklon,
Od 15. stoljeća pod utjecajem Italijeno također narodne srpske poezije, kvjetala poezija na jeziku slovinskom ili hrvatskom, pisanom latinicom, na nauci na jeziku latinskom ili italijanskom. Josip piše o bitci gdje su sudjelovali Dubrovčani koje zove Hrvatima, citirajmo, zajedno sa sovjetskim istaknula se u carskoj vojsci i dvojica Dubrovčana, Fran Gundulić i Petar Ricciardi, i drugi Hrvati slovinskog jezika, boreći se, od hrvatske ki države, od jezika slovinskoga, u vjernosti puni slave, za uzvišenje carstva tvoga, ovi junaci proslavili i svoju otačbinu Dubrovnik, koji je dika i slava slovinskog jezika, Dubrovniče, ki si dika, i u slavi imaš biti, slovinskoga od jezika, izvor je. Njegovo djelo na ruskom jeziku iz 1888. Ruski povjesničar, Aleksandar Tracevski koji je umro 1906. piše, Hrvati u početku vladali su morem do Dubrovnika, imali su veliku mornaricu, vodili opsežnu trgovinu, uspješno ratovali s Bugarskom i Mlecima, ali na kraju pokorili se Ugrima, a njihova obala otišla Mlecima. Matija Murko, slovenski filolog, povjesničar i slavist, profesor slavenske filologije piše 1927. Odustajemo od daljnjih navoda i priloga za hrvatsko ime od 16. do 18. stoljeća, jer već do sada iznešeno dovoljan je dokaz da se ime ilirsko, slovinsko i hrvatsko upotrebljavalo kao sinonim. Pregled precizno navedenih izvora o hrvatstvu Dalmacije i posebno još Dubrovačke republike dostupan je na ovoj internet stranici koja se ovdje vidi. Autor ove stranice se precizno poziva na izvore i precizno ih citira, te je to metodološki izvrstan način za pobijanje srpskih izmišljotina. Priložit ću poveznicu u opisu videa. A u nastavku se ovdje mogu pogledati ti izvori. Tko želi može pauzirati video i pročitati što ga zanima, a najbolje je posjetiti stranicu jer osim toga sadrži pregled sličnog sadržaja po drugim hrvatskim povijesnim prostorima, na primjer za Bosnu i Hercegovinu. Imamo popis koji je nastao pod kraj 19. stoljeća, od 1887. do 1891. iz riječnika kojemu urednik bijaše Pero Budmani, neko vrijeme dubrovački srbokatolik. Tu vidimo iz niza izvora spominjanje riječi Hrvat i za područje Dalmacije. Što se tiče dalmatinske književnosti koja uključuje i dubrovačku književnost, na ruskoj stranici Krugosvet koja obrađuje to pitanje, koja se vidi na ovoj slici, sva ta književnost je označena kao hrvatska književnost, isto vrijedi i za britansku enciklopediju Britanika koja se vidi na ovoj slici. Europski politički atlas Euroatlas je Dalmaciju pravilno prikazao, u skladu s ovim videom. Potpuni prijevod ruskog teksta, britanskog teksta i sve karte Euroatlasa kroz povijest koje se tiču Hrvatske, se mogu vidjeti s prijevodom na hrvatski jezik u videu s mojega kanala koji se ovdje vidi. Što na kraju ostaje od srpske priče o prošlosti Dalmacije? Samo tlapnje. Što su pokazala njihova djela prema Dalmaciji, pokretanje zla u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Dalmaciji, uništavanje dalmatinskog kulturnog nasljeđa i etnička čišćenja nesrba iz Dalmacije, dok su se istovremeno prikazivali kao žrtve, a zapravo su pokrenuli agresivni rat gdje su prljavo ratovali. Tuđman je na Brijunskom sastanku u srpnju 1995. rekao, prije Oluje, da u Kninu nije bilo razbijeno ni jedno staklo. Iako Knin nije bio ni u Dalmaciji ni u Hrvatskoj vojnoj krajini, Hrvati su pokazali time koliko im je teško uopće granatirati vlastiti grad, a general Ante Gotovina je na tome sastanku rekao da ako se izda naredba da bi Hrvati mogli uništiti Knin kompletno. Tako se vole hrvatski povijesni krajevi, živjela hrvatska Dalmacija. U pripovijeci Trup, Ivo Andrić je stavio riječi u usta katoličkom biskupu koji govori o popravljenju sata, građa mletačka i dobra, ali satrđavo usađen da mu drob zakisava sve do zereka. Vidim, ovo je radio ili Grk ili Jermenin, a oni nisu za taj posao, jer tu nema prevare i ne pomaže lagati. Kao da gledamo katoličkog biskupa Milu Bogovića, dok utvrđuje da je građa Nikodima Milaša dobra, osim rukopisa koji je vjerojatno izmislio, ali da su mu interpretacije pogrešne te svrstava knjigu u ideološku koja kada ne bi bila ideološka ne bi zasluživala pozornost. Slično se odnosi na komentare hrvatsko-katoličkog biskupa na rad Marka Jačova. Dakle živi susret latinske i turske Europe. Zahvaljujem komentatorima na velikim doprinosima i bitnim kritikama iz recenzije prvotne verzije, kao na primjer Staroj babi, Nostradamusu i drugima. Teško se odlučiti kome posvetiti ovaj video, Marku Maruliću Spličaninu koji je otac hrvatske književnosti ili Miri Bogoviću koji se bavio religijskim pitanjem Dalmacije,
posvećujem video Marku Maruliću budući da je ova 2021. 500. godišnjica od tiskanja Judite u Dalmaciji, u veresi hrvatski složena. A osim toga 2021. je 30. godišnjica od napada novovjekih Turaka na Dalmaciju, na hrvatski jezik. Marulić je tako i dalje bitan za obranu hrvatskog jezika.